I kako smo i obećali, započet ćemo ovaj segment sa 6 čudesnih stvari koje se krenu događati kad počnete slijediti svu strast, odnosno kad aktivirate kit za manifestiranje. To je jedan zaokruženi cjelina, paket. To je ovako. Prvo što ćete dobiti su motivacija i fokus. Hrpa ljudi, samo da vratim našu piramidu, koja se bavi ovim srednjim slojem, mentalnim, će vam pričat o tome kako je jako bitna motivacija, kako je jako bitan fokus i kako treba uložiti snagu volje da bi izgurali svoju želju. To je jedan jako, jako naporan put, dakle to je moguće, ali to nije za svakog. To je vrlo, vrlo naporno. Krenut od pretpostavke da se sve mora izgurati na snagu volje jako naporno, jer zapravo snaga volje dolazi iz ega i ona je ograničen resurs. I to je ponekad je izuzetno korisna. Desit će vam se da će čisto zbog slijedjenja vaše strasti trebati napraviti nešto što baš nije vaša strast. Naprimjer, ako držite predavanje za 20 ljudi u nekakvoj dvoranici, možda će treba doći sat vremena ranije i onda posložiti dvoranu, izvaditi sjedalice, namjestiti jastuke za meditaciju, možda čak i namjestiti kameru ako ćete to snimati. To je malo gnjavaža. Ali s druge strane, to je ako je to dio vaše strasti, neće vam to biti nikakav problem. Ne treba vam motivacija, ne treba vam fokus izvana. Oni su ugrađeni u vas. Ako radite ono što vas veseli i ako slijedite svoju strast, onda je to riješeno. Ako ne, ako je to na mišiće, na snagu volje, to će biti jako, jako teško. I vrijedi i obrat. Znači, ako je vaš izgovor, ako vaš manas kaže ja nemam snage, volje, ja nemam unutrašnjih resursa za početi slijediti svoju strast, odnosno za preokrenuti svoj život, jer gle, ja po cijeli dan radim i onda još imam obitelj, djeca, lijevo, desno, i na večer ja padam s nogu. Ja nemam ni snage, ni volje, ni fokusa, ni motivacije, nemam ništa od navedenog da bi mogao se početi baviti nečim što me doista veseli. Gle, nisi ti ni umoran, nisi ti ljen, ti si samo neinspiriran. Jer da si ti cijeli dan radio nešto što te veseli, ti bi prštao energijom. Ti bi bio toliko napunjen, to treba naučiti, pazite ovo, to treba naučiti se s time nositi. Vidjet ćete, kad krenete stvarno slijediti svoju strast, postoji razumna šansa da će vam to u početku biti previše. Previše visokih vibracija, previše veselja, previše uzbuđenja, teško je zaspati ako ništa drugo. Možda ti čak padne i apetit. To treba vremena da se živčani sustav na to navikne. Postoji mit da je lakše je biti u visokim vibracijama nego u nižim. Nije. Puno je ugodnije. Puno je svrsishodnije, puno se bolje osjećaš i ispunjenije, ali nije lakše. Najlakše je ostati u zoni poznatog, u zoni ugode, u zoni komfora, poslušati izgovore koje ti manas priča i onda nastaviti ležati ispred televizije, mijenjati kanale i samo sažaljevati se. To je lakše. Ali opet, kad tako provedeš dan u samosažaljenju, jadu, bijedi, na večer si mrtav. A kad ga provedeš u veselju i slijedeći svoju strast, navečer si živ. I sve će to naravno sjest na svoje mjesto, nemojte sad da vas ovo nekako izbaci, da odustanete od ideje da krenete slijediti svoju strast, jer kao to je sad teže, puno je smislenije, ali sama činjenica da si ti navečer strgan i umoran i ne možeš se pomaknuti je dokaz da ne slijediš svoju strast. Jer da slijediš, imao bi energije. Jer dobiješ energiju od kreacije. I ako je zadržiš u sebi i ne pustiš je van kroz svoje veselje, nego investiraš u svoju vlastitu nesreću, onda sjediš u fotelji i debljaš se. Nažalost, to je ono što se tipično dogodi. Također, jedna od tipičnih zamjerki, odnosno komentara koje dobijemo je odugovlačenje. Kao ja znam koja je moja strast i ja sam zaključio da ću sad s time početi baviti, ali evo, ne danas, ne sutra, ne prek sutra. Ali evo, samo što nisam, pripremam se. Pokušat ću,
Pokušat ću, znači počet ću raditi pokušaje, čim završim sa pripremama, što će se desiti nikad. Gle, odugovlačenje je zato što te koče tvoji vlastiti strahovi. I opet, samo treba pogledati u sustav definicija i uvjerenja. Definicije imate u redefiniranju realnosti, uvjerenjima ćemo se baviti samo malo kasnije. I tvoj će te manas prevariti. On će ti reći, a to ti nije baš dobra ideja, to ti nije zanima, nije to baš ni tako bitno, ma šta to slijedi, to nema veze, ono, najsigurniji si ti tu na kauču. Mislim, ne, jesi. Ono, i brodovi su najsigurniji u luci, pa opet ono, ne gradimo ih zbog toga. Ili će ti manas reći, nije pravi trenutak. Ovo su sve stvari motivacije i fokusa. Nije pravi trenutak, kao ono, bilo bi pametno pričekati još malo. U svakom času napraviš ono što ti taj čas najuzbudljivije, bez ikakvog očekivanja rezultata. Šta to znači nije pravi trenutak? Jel se možeš malo više educirati na tu temu? Jel možeš proučiti nešto što će ići u paketu s tom temom? Tipa internetski live streaming. Znači da to nije fokus ovog seminara. Da vas naučim kako se radi live stream, ali opet integralan je dio, jer se inače to ne bi dogodilo na ovaj način. Treba nešto znati o tome. Znači, prva stvar, ovo je sve bila prva stvar, koja se desi kad stvarno krenete slijediti svoju strast i da dobijete motivaciju i fokus. Drugo, dobit ćete organizacijski princip kroz sinhronicitete. Sinhroniciteti će vam točno pokazivati šta, gdje, kada, kako i s kime napraviti, davat će vam opcije koje vi možete prihvatiti, možete ne prihvatiti, davat će vam prepreke koje će vam ukazati na neke stvari koje još uvijek niste riješili sami sa sobom u svom sustavu definicija i uvjerenja i nemate se šta brinuti oko toga šta ako se desi ovo, šta ako se desi ono. Samo počnite. Znači, sinhroniciteti će vas usmjeravati. Bitno je početi danas. Ne kontemplirati o tome kako bi to, super bi to bilo da ja mogu slijediti svoju strast, ali ne mogu jer nemam para, ali ne mogu jer nemam vremena, ali ne mogu zato što nije pravi trenutak. Pa čekam ću da prođe kriza, pa čekat ću da prođe ovo, pa čekat ću pa da se preselim u drugi stan, pa da se preselim u drugi grad. Uvijek možeš napraviti nešto. I da, ok, ako si upravo u procesu preseljenja u drugi stan, onda sljedećih mjesec dana vjerojatno nećeš moći ništa suvislo napraviti puno po pitanju svoje strasti, a gle, možda i možeš. Vidi, sad mi seliš se u novi stan, koje ti to mogućnosti daje? To isto sinhronicitet. Di baš sad? Di baš sad kad si ti odlučio početi slijediti svoju strast i sad dobioš novi prostor? Možda i to sinhronicitet. Znači, dobiješ motivaciju i fokus i dobiješ organizacijski princip kroz sinhronicitete. Taj organizacijski princip kroz sinhronicitete, sinhronizacijski princip, jednom riječu, je ujedno i linija najmanjeg otpora. Ovdje se ego često pobuni, zato što ego kaže, ja znam gdje ja želim doći i kad i kako, i s čime, i na koji način, i s kojim ljudima, i s kojim resursima, i najkraći put je ravna crta. Ne znači. Uopće ne znači. Pustite više ja, pustite kreaciju, pustite sinhronicitete da o tome odluče. Ako vas strelice stalno vode u onom smjeru, onda idete u onom smjeru. Ako vas sinhroniciteti stalno navode, ako stalno dobivate poticaje da odustanete ili malo modificirate ovaj plan, onda ga modificirajte. Nemojte ga se držati ko pijan plota, zato što kreacija ništa, u ništa ne ulaže ni zrno energije više nego što minimalno treba. Pustite vodu sa vrha brijega, izlijete malo vode i ona se spušta najkraćim putem prema dole dok ne dođe do kamena. A onda ga zaobiđe, jer manje energije traži zaobić kamen nego ga razbit. Neće kreacija, odnosno voda u ovom slučaju, aspekt kreacije, neće sad čekat da kamen pukne da ona može nastaviti dole najkraćim mogućim putem. Vi zapravo ne znate koji je najkraći mogući put. Ne znate koje su mogućnosti na raspolaganju. Na kraju krajeva ne znate ni točno gdje idete, pa kako ćete znati koji je najkraći mogući put. A dobra vijest je šta ne morate. Sinhroniciteti će vas usmjeravati, donosit će vam prave ljude u pravom trenutku, resurse koje vam trebaju, informacije koje vam trebaju, znanje koje vam treba, kreativnost, inspiraciju, maštu i novac.
upravo kad treba, u trenutku kad treba, da bi to ispalo linija najmanjeg otpora, odnosno kroz najmanji mogući utrošak energije. To je treća stavka. Četvrta stavka, donijet će ti vezu prema svim drugim aspektima tvoje strasti, odnosno tvog bića. Otkrit će te kroz sljedeći sinhronicitete i znajući da oni predstavljaju liniju najmanjeg otpora, otkrit ćete svoje talente za koje niste ni znali da ih imate. I vrlo često početni sinhroniciteti, odnosno poticaj, odnosno strast da se nečim počnete baviti, služi samo da vas dovede do neke točke koja će biti dovoljno visoka razina svijesti da živi na razini sa onim mislima, idejama, znanjem, kako je rekao Tesla, znanjem, snagom i inspiracijom, da vidite pravu stvar. I onda će, kroz sustav sinhroniciteta, se ukazat će vam se talenti za koje niste ni znali da ih imate. Dalje dobit ćete podršku u svim aspektima. Znači, i materijalnu, i emocionalnu, i kroz ljude, i kroz znanje, i kroz informacije, i kroz inspiraciju, i kroz kreativnost, dolazit će podrška. I na kraju, šesta stvar koju ćete dobiti, dobit ćete odraz, vaša vanjska realnost, znači svijet koji ćete živjeti, percipirati, će reflektirati promjene koje ste napravili unutar sebe. Odnosno, moći ćete kroz interakciju s drugim ljudima i kroz sinhronicitete vidjeti gdje ste tanki, gdje ste jaki, šta vam ide dobro, šta vam ne ide dobro, dobivat ćete putokaze, smjernice kamo nastaviti dalje. Znači, šest stvari, motivacija i fokus, to je jedan, organizacijski princip, sinhronicitet, linija najmanjeg otpora, veza prema drugim aspektima tvoje strasti i tvog bića, prema drugim talentima, podrška u svim aspektima i ogledalo koje će ti reflektirati izmjene koje još trebaš napraviti ili će te kroz sinhronicitete potaknuti na promjenu smjera ili već šta već treba. Sve se to automatski krene događati čim aktiviraš ovaj paket. Aktiviraš ga tako što kreneš slijediti svoju strast. Kako? Tako što se zapitaš zašto. Znači, ok, šta bih ja radio? Ja bih nešto, zašto? Odgovor, pravi odgovor nije zato što se to isplati, zato što se to traži, zato što tu je sad dobra lova, nego zato. Zato što mi to ima smisla. Zato što to ljudima treba, zato što me ljudi za to pitaju. Ako vas stalno pitaju za savjet, onda vidite kako možete to pretočiti u seminar. A ako vas stalno pitaju da im napravite kolač za rođendan, vidite kako možete od toga napraviti neki mali biznis. Znači, samo ako vam to ima smisla, sve što treba, da vratimo našu piramidu, je kanalizirati kroz manas, zaobić manas. Manas vam ne treba, mentalni dio vam ne treba. Treba vam intelekt, on je u najnižem dijelu, ok, za ono, ispunjavanje formulara i to, ali kad si odgovorio na zašto, onda se time kreneš baviti i sve ovo što misliš da moraš smislit će zapravo se kroz sinhronicitete ukazati samo. To je samo da omaterializiraš svoju strast. Kad kažemo omaterializiraš, to ne znači nužno da to na kraju mora biti nešto što se drži u ruci. Mislim, ovaj seminar, masterclass nije fizički proizvod, ne mogu vam ga dati u ruku, ali itekako je materializacija nekog znanja, neke strasti, neke ideje. I vi osjećate da imam strast za ovom temom. Znači, zato vas ima toliko i na satsanzima i na predavanjima. Da je ovo priča neko ko je ovo naučio i ima to za seminarski rad u školi, svi bi to onako slušali, ali ono ima neku magnetičnu privlačnost. Zašto? Zato što vi osjećate moju strast prema toj temi. I samim time moja strast prema toj temi dokazuje da ta tema je ispravna, odnosno točna, jer ja je živim. Da ja ne živim, vi biste to osjetili i onda to... Kad radite nešto sa strasti, sa veseljem, to se osjeti. Nije sve jedno jer sviraš gitaru onako da bi te komadi trčali za tobom, pa onako malo preko volje,
ili zato što ti je to super. E, kad nađeš to što ti je super, samo to počneš raditi. Pustiš ta s kime, kako, zašto, gdje, detalje, to će se sve kroz sinhronicitete razriješiti. Jer zakon privlačenja, onaj famozni o kojem svi pričaju, kaže da uvijek, odnosno već sad, imaš ono što ti jesi. Svaćate, sve izazove koje imate, imate zato što ste ih privukli u svoj život sa svrhom, smislom i razlogom. Ništa nije slučajno i sve je za tvoje najviše dobro. I izazovi koje ste privukli u život su tu da vas nečem nauče. To je cijela mudrost. Prihvatiš te negativne sinhronicitete, stvari s kojima nisi baš presretan, ajmo to tako reći, u životu, kao putokaze, kao pokazivač da je to mjesto na kojem trebaš malo poraditi. I ako nemaš para, znači da ih na nekoj razini zapravo ne želiš. I sad na to ego kaže, nije istina, ja hoću pare, nije da ih ja ne želim, što si takav? Da, ali jest istina. U tome je fora. Onaj koji će servirati izgovore, da, ne, je li to istina, nije istina, šta on tu meni ima govoriti, to je samo je manas. Samo je manas. I istina je, vidjet ćete, kad počnete slijediti svu strast, to može izazvati blagu nelagodu. Blagu, težinu, pa čak i možda i mučninu, to izmiče ti se to pod nogama, dezorijentiranost zapravo, to je prava riječ. I za blagu dezorijentiranost, što je posve točno, zato što napuštaš jednu realnost i ideš u drugu. I moraš se dezorijentirati iz prve realnosti da bi se orijentirao u drugoj realnosti. To je otprilike kao kad mijenjate brzine u autu. Sad ste u drugoj i želite u treću. U jednom trenutku morate stisnuti kvačilo i onda prebaciti iz druge u treću. I dok prebacujete iz druge u treću, niste ni u drugoj ni u trećoj. Mrvico je nelagodno. Ego ne voli tu situaciju jer se ne osjeća siguran. Ali to je ključno. Mislim, podneseš tu malu nelagodu jer znaš da kada ubaciš u treću i pustiš taj kuplung, kvačilo, ćeš biti brži. Bićeš brži. I sve ove nelagode i to vam sve samo radi ego jer ne želi promjenu. On to vidi kao smrt. Što je točno, to je smrt vašeg starog ja. Idete sad u svoje novo ja. I to isključivo ima veze sa vašim sustavom definicije uvjerenja, koji danas u nastavku ovog seminara ćemo to detaljno isecirati. A strah je zapravo samo onaj šesti aspekt stvari koje se događaju kad kreneš u manifestiranje obilja zaozbiljno, to je ogledalo. Strah je samo poštar, odnosno kroz ogledalo realnosti vraćati informaciju da ti je zaostalo neko uvjerenje koje ti tu, kome tu nije mjesto, i to shvatiš kao dio uzbuđenja. Ne opireš se tome, gaš, o, kako zanimljivo, ili kako uzbudljivo, što god vam je draže. Kako zanimljivo, znači tu ima nešto interesantno za počistiti, nakon toga ću biti kvalitetniji. Kreacija ti radi uslugu. Osvjetljava tvoje blokade i tvoje podsvjesne programe kako bi ti mogao biti više od onoga što jesi. Žao mi je što vam to moram reći, ali malu količinu nelagode ćete morat naučit podnositi. Koliku količinu nelagode, to ovisi samo o vama. Znači, što možete više nelagode podnijeti dok slijedite svoju strast, to ćete biti brži i efikasniji u prebacivanju u željenu realnost, ali ako vam je to previše, možete ići polakše. Sami birate tempo. Sami birate tempo. Ali živjeti na visokoj vibraciji, stalno slijediti svoju strast, znači stalno dolaziti u situaciju da podnosiš blage nelagode. Gle, kad kažem nelagode, ne mislim sad da te neko tuče čekićem po nožnom palcu. To je više, ti si održao dva predavanja za svoje troje prijatelja, nešto si im ispričao i oni su bili super zadovoljni, i sad si zaključio da ćeš napraviti to za 10 ljudi, da ćeš to nešto naplatiti. E, sad se pojavljuje ona nelagoda. Šta ako niko ne dođe, kako ću ja do njih? Manas. Manas počne pričati. Zaboravi na to. Jel ti to zvuči uzbudljivo? Jel ti to zvuči zanimljivo? Jel to aspekt tvoje strasti?
kreni to raditi, možda se to na kraju nikad neće dogoditi. Možda će ti sinhroniciteti usmjeriti u skroz drugom smjeru. Ono što je još vjerojatnije da će se dogoditi i dokle god ne postaviš očekivanja, ne možeš biti razočaran. Ispast će upravo onako kako treba ispast da bi ti mogao napredovati. I ako ti nisi u stanju podnijeti više od 10 ljudi, a uzeo si sobu za 30, pojavit će se na predavanju 10 ljudi. Kako ćeš znati da si spreman za 30, tako što ti na predavanje dođe 30 ljudi? Za potpuno istom strukturom promocije, predavanje ili šta god. Kreacija je neizmjerno inteligentna. Nikad ne dobiješ više nego što možeš podnijeti. I to jednostavno trebate isprobati. I sve se svede na to da monitoriraš svoje stanje. I znajući da sve dolazi iz tvog sustava definicija i uvjerenja, možeš preuzeti odgovornost za sve situacije. Nemam para. To znači da ih na nekoj razini ne želim. Super, kako uzbudljivo. Kako uzbudljivo. Sad ću pronaći to uvjerenje i onda će pare početi dolaziti u moj život. Ali 100%. Nema sumnje, nema nade. Nadam se da hoće, nema nade. Samo će početi dolaziti. Tek kad preuzmeš odgovornost, kad preuzmeš vlasništvo nad svojim sustavom definicije uvjerenja, odnosno nad svim svojim okolnostima i mislima, i emocijama, i akcijama, i situacijama u životu, tek onda možemo početi pričati o tome da si na putu za pravu slobodu. Jer ne možeš ništa promijeniti što ne posjeduješ, a ne možeš biti slobodan zapravo dok nemaš punu slobodu izbora, a to se ne desi ako prebacuješ krivnju negdje van. Ako su neki drugi krivi i ako će tebi postati bolje tek kad oni se promijene, sretno s time. Ali ako ti si izvor svih svojih okolnosti i misli i emocija i situacija i sinhroniziteta i pozitivnih i negativnih i ti si upravljaš i svom inspiracijom i svom kreativnošću, odnosno možeš ih potaknuti, onda si slobodan. Inače imaš samo izgovore. I to je nije ništa drugo nego racionalizacija strahova. Probudi se taj unutrašnji kritičar, ali ako ga shvatiš kao dio uzbuđenja, on ti radi uslugu. Zato što ti pomaže da osvijetliš i razriješiš svoje blokade. Ok? To ima smisla. Jel možemo nastaviti zapravo još malo podignuti ljestvicu? Ok? Može. Dobro, znači, onaj naš, da se vratimo na dijagram, mi smo nazvali naš sustav definicija i uvjerenja ego. To je jedan prilično uobičajen naziv i prilično je primjeren za ovu situaciju. Nemojte se ljutiti na ego zato što vam servira horor scenarije koji se nikad neće dogoditi. Kako je to Mark Twain predivno rekao, proživio sam užasne stvari u životu od kojih su se neke doista i dogodile. Mislim da se svi možemo s time poistovjetiti. Taj manas, taj čavrljajući um koji je aspekt ega, on ti stalno te nešto kritizira i stalno ti nešto predbacuje i stalno te nešto straši, jer je to njegov zadatak. Njegov zadatak, njegova primarna misija je da ti preživiš, da ti ostaneš u životu, da ne umreš. I on te stalno upozorava na najgore moguće scenarije. Tvoj je zadatak, da vratimo ilustraciju iz Bhagavad Gita, da te informacije koje preko manasa, to su uzde, dolaze do budija, to je u ovom slučaju kočijaš, da ih ti profiltriraš i da kažeš, ok, ovo što moji konji osjetila, meni javljaju preko manasa uzde, je li to stvarno točno? Jer i ono, je li to 100% tako? I onda, koristeći srce kao svoju navigaciju, donijeti pravilnu odluku kako se orijentirati zapravo u ovom našem 3D-u. Ego služi da nas fokusira u ovoj realnosti i da nas poput pravog zaštitara pomogne da preživimo.
Ali njegov zadatak nije da vi budete sretni. Ni da budete bogati, ni da živite u obilju, ništa od toga. Njegov zadatak je da vas održi u životu. I to je evolucijski mehanizam i sama činjenica da smo mi sad tu živi, dokaz da on radi. Jer ne samo što ste vi preživjeli svo ovo vrijeme do sada, koliko god da već imate godina, nego su i svi vaši preci unatrag milijardama godina preživjeli, barem dok nisu dobili djecu. Svi, ne kažem samo vaša baka i prabaka i praprabaka, ili vaš predak koji je došao sa Karpata u 3. stoljeću ili šta već, ili vaš nekakav egipatski predak koji živi u Africi 50. godine, ni onaj majmun kod kojeg je on nastao, nastavite. Pa dođete do riba, pa dođete do... svi oni su preživjeli zahvaljujući egu. Milijardama godina. Znači, ego nešto dobro radi. Mi smo danas u puno boljoj situaciji nego što smo bili ikad u povijesti. Jer zapravo, realno je mala šansa da ćemo umrijeti od onih tipičnih stvari od kojih se umire u prirodi. Ono da će vas pojest tigar, da ćete se nešto razboliti, da ćete se nešto ozbiljno ozlijediti, da ćete pasti niz liticu. To se danas događa puno rijeđe. Znate li ikoga da je umro od gladi? Znate li ikog da ga je pojeo tigar? Možda ste čuli, ali u principu mi u današnjem životu smo zaštićeni od većine tih prirodnih nepogoda. I samim time možete otpustiti taj strah. Svaćate, ego je taj strah nosio sa svrhom i razlogom milijunima godina i nikoga nije informirao da se situacija malo promijenila. I da više nema potrebe za tim, šta god da odlučite u životu. Čak i da sutra odlučite dat otkaz i počet se baviti samo svojom strasti, nećete umrijeti. Nećete biti gladni. Samo nećete. Provrtite malo tu situaciju. Zamislite taj imaginarni scenarij. Sutra, recimo sutra dobijem otkaz. Šta ćete napraviti? Imate obilje opcija. Ali ego je lukaviji od toga. Nije samo, on će vam reći, ono, skroz manas, on će vam reći da nije samo stvar da će to je pojest tigar jer ti imaš hranu na stolu, nego i ove brojne druge društvene opasnosti, svakodnevice koje nisu postojale 50.000 godina. Ja ne mogu početi slijediti svoju strast jer kod nas nema para. Nema posla. Nisu me naučili. Da sam barem muško, da sam mlađi, da sam stari, da sam iskusniji, onda bi mogao. Ali ovako nije sigurno. Da nemam djecu ili da nemam staru majku, onda bi mogao, ali ovako. Nemam ni vremena, nemam volje, nemam snage. Kao što smo rekli, ti nisi umoran, ti si neinspiriran. Onda je krivo zdravlje, genetika, društvo, politika, ekonomija, kriza, pandemija, država, roditelji, spol, sreća, seksualna orijentacija. Onda će ti reći, ono, je, moš misli kako će ti to raditi. Prejednostavno je, ma inače bi to svi radili. Zašto to onda svi ne rade kad je tako jednostavno? Vidiš da nije jednostavno. Treba naučiti iskontrolirati svoj manas. Treba naučiti kako svoje zašto pretočiti u kako. Kako materializirati svoj spiritualni dio, izričaj svoje duše, nije posve jednostavno. Srećom imamo formulu koja samo kaže u svakom trenutku napravi ono što ti je najveselije i ona radi zato što u ovom putovanju ti nisi sam. Podržava te kreacija, podržava te tvoje više ja. I pusti svoj strah šta će drugi reći. Koga briga šta će drugi reći? Taj strah šta će drugi reći je refleksija toga šta ti misliš samo o sebi. Ti misliš da ti nisi dovoljno vrijedan, pa onda misli da će te drugi otpustiti, napustiti, i onda ćeš biti sam, jadan i umoran, umrijećeš od gladi, napušten, ali nećeš, mislim, to se ne događa. A onda će mana sreće, ono, je, ali toliko ljudi u tome bolje od mene, a ne mogu svi imati sve. Je li to stvarno točno? Mislim, jel te to stvarno sprječava da napraviš prvi korak u smjeru svoje strasti? Jer pazite ovo ono o čemu smo pričali.
Vi sad slušate sve ovo, ja nemam volje, snage, on kaže, daj me stvarno, ja nemam ni volje, ni snage. Ono prejednostavno je, pa je, znaš, malo je prejednostavno, ovo slijedi svoju strast, nisam siguran da će to raditi. I toliko ljudi je bolje od moje strasti u mene, ovo je tek točno, pa mislim, ja bi rado radio, ja bi kuhao, nisam ja pela prat. Pa onda, znate, ono, da bi ja mogao imati više, neko mora imati manje, istina, ja ne želim druge povriti. To je manas. Samo zanemari. Meditacija će drastično pomoći u tome da prepoznaš te misli i da ih onda imaš mogućnost otpustiti, ali samo zanemari. Ravnaj se po svjetlu spirita. Šta je sljedeća najuzbudljivija stvar koju mogu napraviti? I onda je napraviš. Napraviš ja mali koračić. Najviše što možeš, najbolje što možeš u danim okolnostima. Ako ne možeš puno, napraviš malo. Samo pustiš da navigacija dolazi od spirita, a ne iz uma, jer um će te prevariti. Um će reflektirati tvoje vlastite definicije uvjerenja. Ako kažem ti nisi dovoljno dobar, ti ćeš se ubaciti u tjeskobu, pojavit će se strah i onda ćeš imati misli koje reflektiraju strah i tjeskobu, a to je ono, bolje se s time ne baviti, ili znaš šta, možda jedan drugi dan, ali ne sad. To je cijela ideja, zanemarit manas, čavrljajući um. Nego svoje zašto, odnosno svoj iskaz duše, materializirat najbolje što možeš. Koristit ću pri tome svoj intelekt, to možeš. Samo pazi da to nije ovaj koji bla bla, samo priča i... I onda će se manifestirati sve okolnosti koje se trebaju manifestirati. Prvo da te podrže, a drugo da te poduče kako ćeš biti u tome još bolje, efikasniji, ili da te odvedu do drugih aspekata tvoje strasti i sigurno hoće. To je stvar fizike. Nije to nikakav pametni Jedi mind trick. To je čista fizika. A to je da privlačiš onu, odnosno ideš u onu paralelnu realnost koja reflektira tvoju unutrašnju vibraciju kad otpustiš negativno uvjerenje koje te do sada kočilo, kad imaš manje straha u sebi, tvoja vibracija se spontano diže. Ne moraš ništa raditi da bi podigao svoju vibraciju, samo otpustit utege koji te drže na zemlji. Otpusti još jedan uteg, ko balon, malo se digneš. I onda imaš bolji uvid u nove misli, u nove inspiraciju, kreativnost, prebacuješ se u realnost koja kvalitetnije odražava okolnosti koje će te u tome i podržati i naučiti. Nisu drugi krivi. Nisu drugi krivi, ništa si tu, ništa imaš, ništa nemaš. Niko nije kriv. Značite? I na nekoj razini, vaš će ego na ovo reagirati, ono, trznut će se ko konj. Ali ovo je jako bitno. Na nekoj razini ti uživaš u tome da nemaš para. I puno je vas to shvatilo i hvala vam na tome. Vidjet ćete kad dođemo na konkretna uvjerenja, ima nekolicina njih koja kaže tipa, ja zapravo ne želim izaći iz siromaštva, jer ako izađem iz siromaštva, onda ću dobiti neke nove opcije i neke nove izbore, a to mi se zapravo ne da. Ne? Ja uživam u tome što sam jadan i siromašan, jer onda imam izgovor, imam fantastičan izgovor da ne moram ništa promijeniti. Nikakve visoke vibracije, nikakva strast. Ja sam jadan, mali, nikakav, i sad me pusti da gledam televiziju. I shvaćate, treba sugerirao bih, mislim, ne treba ništa. Možete uživati u svojoj bijedi, jadu, neimaštini, dokle god hoćete. Ali ako želite promijeniti nešto u svom životu na pozitivan način, preuzmete odgovornost. Kažete hvala svim okolnostima, hvala moje majci koja me gnjavi, hvala moje ženi koja nije savršena, hvala moje djeci koja vrište i ne spavaju cijelu noć, hvala susjedima koji slušaju cajke i ono, majko, ma. Svi oni su tu da me potaknu, odnosno oni reflektiraju moju aktualnu vibraciju, i oni su tu da me potaknu da vidim šta je u mom sustavu definicija uvjerenja,
kako bih ja mogao se kvalitetnije postaviti i iz toga nešto naučiti, poduzeti inspirirane akcije. Koje su to točno akcije, to vam ne mogu ja reći. To će vam reći vaše više ja. Vaše je samo da aktivirate formulu. Da poduzmete prvi korak od svih stvari na koje možete poduzeti akciju, da poduzmete akciju na onom koja vam predstavlja najveće veselje, radite najbolje što možete bez očekivanja i ako to ne ispadne kako ste zamislili, kažete, o, kako uzbudljivo. Kreacija me upozorava ili na drugi smjer, ili da nešto moram savladat, naučit, ili da moram nešto poraditi u svom sustavu definiciju uvjerenja kako bi bio još bolji. Ali, dokle god ne shvatite zapravo da koju god situaciju imate, vi u njoj uživate, nećete htjeti promijeniti. Ali evo, uskoro ćemo napraviti pauzu. A ja bih da preko pauze, ali i u danima što slijede, napravite onaj mali eksperiment koji smo na početku spominjali. Zanimljivo formulirano pitanje koje će vam pomoći da osvijetlite svoje blokade. Evo, uzmite ovako, znači papir i olovku i kažite naglas. Draga kreacija, ja dubinski mrzim, ne želim i odbijam imati para, jer se bojim da ako budem imao para, će se dogoditi šta? Napišite 20 komada. Ne znam da sad vam zvuči kao da je ovo preapsurdno, ego kaže onom da ja ne želim imati para, ali da samo okrenite pitanje. Draga kreacija, ja ne želim, ja odbijam, ja mrzim ono, na svakoj razini imati para. Jer se bojim da ako bi ih imao, da će se dogoditi šta. I ne odustanite dok ne dođete do 20. Tek iza 10. postanu stvari vrlo zanimljive. I evo, napravite, počnite u vježbu. Vjerojatno će vam da dođete do ovih dubljih uvjerenja treba dan ili dva, tako da nemojte se sad žuriti da sad u ovih par minuta dođete do broja 20. Samo vidite kako ovako zamijenjeno pitanje, draga kreacija, ja ne želim imati para, jer se bojim da ću u tom slučaju kakve efekte proizvodi. Dobro, jesmo li spremni za nastavak? Jeste li barem započeli ovu vježbu koju smo predstavili na kraju prošlog segmenta, koja se službeno zove inventura strahova, koja kaže da sami sebi postavite pitanje, draga kreacijo, ja dubinski mrzim, ne želim i odbijam imati para, na primjer, jer se bojim da bih u tom slučaju se dogodilo nešto strašno. I jeste li primijetili kako čudesno radi? Znači, mnogi ljudi nam se žale da ne mogu otkriti svoje blokade. I onda im mi damo ovu formu pitanja i onda stvari počnu jednostavno teć. Zašto? Zato što je pitanje formulirano na način da vas natjera da prihvatite odgovornost, da preuzmete vlasništvo nad svim svojim okolnostima, situacijama, strahovima, krivnjama, ljutnjama, bjesovima itd. itd. Kaže, ja aktivno ne želim i dubinski mrzim i odbijam jer se bojim da... Drugim riječima, preuzeli ste odgovornost za sve okolnosti i za sve svoje strahove i projekcije koje vjerujete da bi se mogle manifestirati ako biste doista imali para. Istu tehniku možete koristiti za otkrivanje svoje strasti. Draga kreacijo, ja dubinski mrzim i odbijam otkriti svoju strast, zato jer se bojim da bih u tom slučaju šta? Morao radit, imao posla, zamjerio se prijateljima, razbio društvenu dinamiku u mojoj okolini itd. itd. Znači, trik za otkrivanje, naravno i uklanjanje negativnih ili limitirajućih, ograničavajućih uvjerenja je u tome da prvo preuzmete vlasništvo. Ne možeš promijeniti ništa što ne posjeduješ. Tako. Dakle, ne možeš promijeniti boju sobe koja nije tvoja, ali možeš promijeniti boju sobe koja je tvoja. Prema tome, prvo moraš preuzeti vlasništvo. Preuzmeš odgovornost za sve okolnosti. Također, jer okolnosti su samo ogledalo prema šestom koraku, odnosno prema šestoj točki. Šta se desi kad kreneš slijediti svoju strast? Zaključili smo da možeš početi koristiti realnost, svijet oko sebe sa svim okolnostima.
kao ogledalo koje će ti reflektirati natrag više od onoga što jesi, odnosno sve ono što bi trebao iz sebe izbaciti jer ne predstavljaju tvoje pravo biće. Tako da ova tehnika radi čudesno. Zato što je pitanje formulirano na način da podrazumijeva kao da ste vi sami odgovorni, no, odnosno na neki način učestvovali u kreiranju svoje realnosti, što je zapravo posve točno. Tako da inventuru straha apsolutno preporučamo, to je odlična početna točka za bilo što, za otkrivanje negativnih uvjerenja ili limitirajućih, za otkrivanje svoje strasti, za pokrenuti svoju ideju, možete i to. Draga kreacijo, ja dubinski odbijam, mrzim i ne želim pokrenuti svoju ideju. Pokrenuti se, jer se bojim da bi se desilo šta. Da ću imati još manje vremena, da neću imati energije, da ću zapostaviti djecu, da ću zapostaviti obitelj, da će se muž naljutiti, da će moja majka biti nesretna jer sam ja sad bolja od nje. I to smo čuli. Tako da, već ova vježba sama po sebi je neopisivo korisna. Postavili smo vam je na Facebooku i zamolili smo vas da pošaljete svojih 20 limitirajućih uvjerenja, što je i osnova za drugi dio ovog seminara gdje ćemo ići detaljno negativno uvjerenje po negativno uvjerenje koje vas može možda kočiti u manifestiranju željene realnosti. I mnogi su nam na kraju napisali, ne znam, 10, 15, 20, neki i više uvjerenja, da su napisali, joj, ova vježba mi je bila genijalna sama po sebi, ono, hvala vam na njoj. Tako da iskreno preporučamo. Kad god se zateknete u situaciji da ne vidite zašto se pojavljuje negativna emocija, zašto se pojavljuje tjeskoba, mučnina, otpor, strah. Zato na samu ideju da biste napravili nešto što vam je načelno korisno, zanimljivo i na bilo koji drugi način odraz vaše duše, postavite ovako pitanje. Znači, draga kreacijo, ja dubinski mrzim, ne želim, odbijam, šta god već. Imati para, otkriti svoju strast, pokrenuti svoju ideju, jer se bojim da bi se u tom slučaju desilo sljedeće. Možete ostaviti drugu stvar, što je najgora stvar koja se može dogoditi ako bih ja pokrenuo svoju strast, pronašao svoju strast, pokrenuo svoju ideju, imao para itd. itd. Trik je u tome da preuzmete odgovornost. I evo samo još da ponovimo ključni poantu prošlog segmenta koja nam je izuzetno važna, a to vam je sljedeće. Trik je u tome da sa spiritualnog nivoa uzmete ideju, što u drugim riječima samo znači da slijedite svoju strast. Od svih stvari nad kojima možete sada poduzeti akciju, poduzmete akciju nad onom koja vam predstavlja najveće veselje, to je izraz vaše duše. Zanemarite šta vam se čini profitabilno, šta vam se čini najkorisnije, šta je dugoročno najbolje, šta se traži na tržištu rada, to sve skupa nije uopće važno. Ako se uvalite u taj mentalni dio, samo ćete se izgubiti. Samo ćete dopustite vašem spiritu, vašem višem ja da vas vodi. Drugim riječima, samo kanalizirajte same sebe i ono šta vam se pojavi kao uzbuđenje sa nivoa duše, pretvorite u, materializirate, odnosno pretvorite u proizvod ili koncept ili uslugu ili kako god već ovisno o tome šta radite, bez da ulazite u detalje šta ću, kad ću, kojim ću redom, gdje, zašto i šta će se dogoditi po putu. I jednostavno koristite svjetlo svog spirita da biste navigirali kroz labirint manasa, odnosno onih čavrljajućih misli koje nam stalno nešto kocaju i zanovijetaju i pripovijedaju. To vam samo ne treba. Nemojte uopće misliti. E sad naravno ti kažeš, no dobro, čekaj malo, ipak tu će se tražiti da upali mozak tu i tamo, da, ali koji dio? Um ima tri funkcionalne cjeline. Jedna je manas, ona sama i od nje nikakve koristi. Drugi je budi, drugi je intelekt i on i takako ima koristi. I treći je ahamkara koji će na šta god da vi smislite iz bilo kojeg od ova dva dijela reći to sam ja smislio. To je moja ideja. I identificirat će se s tim mislima. Samo koristite budi naravno da biste riješili aktivne stvari, odnosno ono što vam je život donio pred vas. A zanemarite ovo čavrljanje uma i to će biti dosta, dosta teško ako ne meditirate.
Jer meditacija vam pomaže prvo da malo stišate taj manas, ali ono što je puno važnije i puno korisnije je da ga naučite prepoznavati. Da se ne zapetljate u identifikaciju sa tim mislima koje kažu nisam dovoljno dobar, to neće uspjeti, već sam pokušao, nije mi... Kako ćete znati da li baratate trenutno sa manasom ili sa budijem? Za početak znat ćete. Možete postaviti pitanje samim sebi, ok, da li je ova misao korisna? Ako je ova misao korisna sad i ovdje, jer budi će vam gotovo uvijek, odnosno uvijek će biti u sadašnjosti. Čak i kad se budi bavi sa budućnošću, jer na primjer možda ćete morati napraviti poslovni plan. Sam proces izrade poslovnog plana je sada. Tako da, koristite budi, a manas koji će juriti u prošlost i u budućnost. Ti nisi dovoljno dobar, ti nisi dovoljno obrazovan, ti si prestar, ili to ti neće uspjeti, od toga neće biti par. To samo zanemarite. Svaki put kad se zavrzlate u neke misli i niste sigurni da li vam dolaze iz manasa ili iz budija, zapitajte se da li je ova misao korisna. Sad i ovdje. Da li mi pomaže na neki način? Ako je korisna, ako pomaže, sve ok. Ali ako samo radi nekakve projekcije prošlosti i budućnosti i zastrašuje vas sa strašnim scenarijima koji se vjerojatno nikad neće dogoditi, to samo otpustite i zanemarite. I zato se budi se vrlo često ilustrira u istočnim tradicijama, odakle cijela ideja dolazi, kao mač. Jer on poput mača siječe misli koje nisu korisne, odnosno svu tu mentalnu aktivnost koja nam zapravo uopće nije bitna. I ako ste vi web dizajner i krenete raditi neku web stranicu i sad se zapitate, ok, odakle da počnem? Koji alat da iskoristim? Kakav layout da predvidim? To je budi. Ali ako krene sam, sigurno neću stići, sigurno ću zakasniti. Ovo nema, ja ne znam je se od ovoga može živjeti. Toliko ljudi radi web stranicu. To je manas. I onda izvadite mač od budija i jednostavno tu misao sasjećete, maknete je sa strane i fokusirate se na posao. Budi ipak ima jednu Ahilovu petu koju moramo adresirati i zbog toga u istim tim istočnim tradicijama se budi prikazuje kao dvosjekli mač. Jer ne samo da sjeće manas, nego povremeno mora presjeći samog sebe. A Ahilova peta budija, njegova manjkavost, je filozofiranje zbog filozofiranja. Kad se zapletete u jalove intelektualne rasprave koje nemaju nikakve veze sa sadašnjim trenutkom. Na primjer, ja ne mogu jednostavno početi slijediti svoju strast i dok ne shvatim točno koji je odnos između pojedinačne individualne duše i kolektivnog polja svijesti. Ok, ako ste najavili predavanje na tu temu i ako vam je to doista najveća strast, ok, za većinu ljudi nije i to je samo izgovor. Tako da, budi će htjet s vremena na vrijeme se uključiti u filozofiranje radi filozofiranja i zato vam u Jnana Yogi imaju zlatno pravilo. A zlatno pravilo kaže da se nikad ne baviš mentalno stvarima koje ti nije donio život. Da li ti je sad životno bitno i zanimljivo otkriti, je li ti to od ključne važnosti, jel možeš nastaviti život bez da shvatiš koji je odnos tvoje individualne duše prema kolektivnu, jesmo li mi stvarno jedno, je li to više ovako individualizirana energija kao vir u rijeci, ili je to više onako kolektivna energija koja nema svoj... Bla. Ali, ako se zatekneš u razmišljanju kakva bi to moja blokada mogla biti koja me spriječava da nešto napravim, kako da započnem ovaj svoj proces, da li da uzmem alat A ili alat B, da li je bolje da to napravim šta već treba napraviti u radioni ili u kući, to su stvari koje vam je donio život. Znači, netko vam je naručio proizvod i vi ga sad želite izraditi i sad se bavite operativnim stvarima koje su sad i ovdje, zato je budi odličan.
I inače, ako budi pustite da se uplete u filozofiranje zbog filozofiranja, to samo postane spiritualni bajpas. Vi sami sebi predstavite kao da vam je to ključna stvar u životu i kažete to je spiritualna tema, samim time je korisna i onda žvaćete praznu slamu dokle god zapravo ne shvatite da žvaćete praznu slamu. Ili kako je to Buda prekrasno ilustrirao, mi smo svi pogođeni otrovnom strijelom. Znači, imamo u životu i boli i patnje i htjeli bi se toga riješiti. Pogođeni smo otrovnom strijelom i situacija je kritična. To treba odmah adresirati. Ali ne. Mi ćemo radije sjediti i spriječiti bilo koga da nam pomogne, nikakvog doktora nećemo primiti dok mi potpuno jasno ne budemo načistu s time. Ko nas je pogodio, s kakvom strijelom, da li je ona metalna ili drvena, da li je doletjela iz šume ili je doletjela sa ceste. Koga briga? Koga briga? To je samo filozofiranje radi filozofiranja. Hitno je, kritično je, moraš se time početi baviti odmah. Inače će tvoj manas iskonstruirati razloge. Razloge. Napravit će lažnu realnost koja samo da ti da izgovor za vlastite loše akcije i ponašanje ili neakcije i neponašanje. I da, istina je, slijediti svoju strast će vas vrlo redovito dovoditi u situacije koje će vaš ego percipirati kao nelagodne, teške, natjerat će vas možda da se malo osjećate umorno, pojavit će se neki otpori. To je zato što da biste otkrili više od samog sebe, da biste mogli ekspandirati ono što vi doista jeste, a morate izaći iz svoje zone ugode. I to ego ne voli. I onda će manas početi proizvoditi razloge. Ego doživljava slijedjenje svoje strasti kao smrt, ne želi promjenu. On doživlja to kao smrt, što je zapravo i točno, jer to je smrt starog tebe. To je smrt onog tebe koji ima ograničenja, razloge u navodnicima, debelim navodnicima, da ne poduzme akciju koja dolazi iz dubine duše. Znači, poziv ili poriv na tu akciju prirodno izvire iz tebe, ali onda će ego smisliti razne razloge da te o tome odvrati, zato što ne osjeća se sigurno tu gdje jest. I doista vi kad se riješite jednog uvjerenja, limitirajućeg, ograničavajućeg, negativnog, vi promijenite vibraciju na najdoslovniji mogući način i samim time vi ste druga osoba. I za vas više prošlost je, od prošlost koje se vi još uvijek možda sjećate, pripada nekoj drugoj osobi. Znači, kad mi ljudi kažu ono, to sam već probao, imam loša iskustva vezana za to, mislim, ko je to probao? To je probalo tvoje staro ja. Tvoje ja koje se nije htjelo uhvatiti u koštac sa svojim vlastitim negativnim definicijama, uvjerenjima, imalo je razne razloge da ne poduzme pozitivnu akciju. Ali reći da te ta osoba nije u stanju, ta stara osoba zbog njenih iskustava da ti nisi u stanju napraviti novu pozitivnu akciju, to je tako da kažete da ono ja ne mogu to napraviti jer susjed to nije uspio. Mislim, ok, ako možete naučiti nešto iz njegovog iskustva, fantastično. Ali ako ne, nema veze. Ti si nova osoba i imaš novu prošlost, imaš novu budućnost. Na najdoslovniji mogući način. Jer prošlost se kreira iz sadašnjosti. Danas se nećemo tu puno zadržavati, ali vaša prošlost je odraz vaše sadašnjosti i sasvim je moguće, čak se i događa relativno redovito, da kad napravite neku bitnu promjenu unutar sebe, da vam događa iz prošlosti ili ih se više ne sjećate ili vam više ne izgledaju tako strašno. Znate, ono, u osnovnoj školi ste mrzili svoju profesoricu iz fizike. I to vam je bilo, imali ste užasnu mučninu i od sata fizike i od teme fizike i od odlaska u školu zbog toga i to je sve skupa bilo grozno i možda ste sami sebi obećavali jedan dan kad ja završim osnovnu školu, reću ja njoj sve što je spada, ona ovaj svijet čini strašnim i tako dalje. I onda naravno ste završili školu, otišli u srednju i tako dalje i zaboravili ste to sve skupa i sad kad se toga sjećate, pa nije to bilo tako strašno. U tom trenutku je bilo jako strašno. Šta je od toga točno? Je li to bilo strašno ili to nije bilo jako strašno? To je bilo jako strašno za onog starog ja. Za ovog novog. Niš posebno.
morate slijediti svoju strast. Ovo je također jedna izuzetno bitna poanta. Nemate izbora. Zapravo nemate. Ako ne slijedite svoju strast, ako niste spremni harmonizirati se sa kompletnom kreacijom koja vam je dodijelila vaše talente i vaše interese i vaša zanimanja i strasti s razlogom da biste ih dijelili kao komadić slagalice unutar velikog puzzla koji već funkcionira. Ako niste spremni biti najbolji mogući djelić puzzla i uklopiti se u kompletnu sliku koja je već unaprijed složena, onda netko pati. Uvijek netko pati. Ili vaši prijatelji, ili vaša obitelj, ili vaše kolege, ili šefovi, ili susjedi. Svi netko pate, uključivo i tebe. Jer izuzetno je naporno biti nešto što nisi, glumatat da si nešto što nisi, predstavljat se da si nešto što nisi, nosit masku koja nije tvoja je izuzetno naporno. A bit ono što doista jesi ne traži nikakav napor. Nikakav napor. I jednom kad to shvatite, onda se krene brisat ta granica između mog poslovnog i mog privatnog dijela. Ti si to što jesi. I doprinosiš na način koji doprinosiš kroz svoje talente, kroz svoje znanje, kroz svoje interese, na onaj način na koji je predviđeno da ti to radiš, ako makneš manas s puta. I to duguješ drugima. To duguješ i sebi, naravno, ali i drugima. Ali evo, daću vam možda jednu malo plastičnu usporedbu. Čisto da ilustriram ovu ideju kako ljudi pate ako ne slijedite svoju strast. Zamislite da se jedno jutro probudite u svom krevetu i nešto smrdi, ali ono smrdi odvratno, želudac ti se okreće, ne možeš živjeti uopće. I sad ideš po kući, njuškaš, tražiš gdje je izvor problema, ne možeš ga naći. I onda shvatiš da smrdi nešto negdje izvana. I onda ideš za svojim nosom i shvatiš da nešto jako smrdi iz susjednog stana, iz stana tvog susjeda. I kuc, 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 pokucaš na vrata susjedu i kažeš, prostite susjed, je li to kod vas nešto smrdi? A, je, je, kaže on, je, je, smrdi, smrdi, da, znam, znam, sve okej, to je kod mene. Sad malo ti je laknulo, kao našao si izvor problema, sad ćemo mi to riješiti. I sad ti nudiš pomoć, kažeš, hoćete da vam pomognem po kući pronaći šta je to. O, ma ne treba, ne treba, znam ja točno što mi to smrdi, tu su neki stari krumpiri, su mi su smrdili neka pokvarena jaja i to. E sad si već malo ljut. Mislim, znaš da je to kod tebe, znaš da si ti odgovoran za taj smrad koji nam svima smeta, ne samo meni, nego vjerojatno i na tri kata poviše. Siš malo ljut. I sad kažeš, ok, hoćete da vam ja pomognem to počistiti. Ma ne, kažu, ne treba, ne smeta to meni. Ali smeta meni, kako ne svačaš, smeta nam svima, baš me briga šta ne smeta tebi. I sad si već prilično ljut, zato što je on lijen i počistit i primit pomoć i bilo šta po tom pitanju, napraviti jer kao njemu je to okej, ali meni nije. Svačaš? I isto vam je sa strasti. Znači, ako ti ne znaš koja je tvoja strast, to je okej, pomoć ćemo ti. Ako znaš, osvijestio si, ali ništa ne poduzimaš po tom pitanju, ok, dobro, imaš neku blokadu, imaš neko negativno limitirajuće uvjerenje, pomoćemo ti tu da to adresiraš, da se toga riješiš, sve ok. Ali ako znaš za svu strast i znaš za svoje blokade, ali svejedno si lijen se uhvatiti time u koštac, sad smo malo ljuti na tebe. Jer mi čekamo da ti svijetu ponudiš svoje talente. I to što tebe veseli, sigurno nekom treba, inače te ne bi veselilo. Svijet je holistička cjelina, svemir je holistička cjelina. Čim imaš potrebu nešto doprinijet, iznijet, napravit, to automatski znači 100% već i bez ikakve sumnje
da neko s druge strane negdje ima potrebu to primiti. Nemaš nam pravo to uskratiti. I na kraju će svima biti bolje, uključivo i tebi, i to će ti biti drastično, drastično bolje. Ne samo što ćeš imati svrhu i smisao u životu, nego će obilje lagano teći kroz tvoj život. Imaćeš rijeku obilja. E sad pazite, rijeku, ne bunar. Imaćete rijeku. Obilje će dolaziti i obilje će odlaziti. Dolazit će novci, odlazit će novci. Dolazit će pomoć, ali se od vas očekuje da i ponudite pomoć sa svojim talentima drugima. Svi resursi, znanje, kreativnost, inspiracija će dolaziti sa vrlo jasnim ciljem da nešto po tom pitanju napravite. A ako vi tu energiju, kreativnost, inspiraciju zadržavate, ona će samo prestati dolaziti. To je rijeka obilja, ona teče. I šta i više daješ, to više dolazi. Šta si efikasniji u tome što daješ, to će više dolazi. Šta si bolji u tome što daješ, sve je to povezano i sve teče. Sve teče. I nema nikakvog ni svrhe, ni smisla, na kraju krajeva najčešće i ne radi. Ti kažeš, ja ću početi tek kad ja budem imao x para na računu. Ja ću početi tek kad se ja budem osjećao siguran. Nemaš se, mislim, šta te spriječava da se sad osjećaš siguran? Kako je to uvjerenje koje kaže, je, ali ako ja sad ljudima dam svoje talente, a onda oni meni okrenu leđa, onda sam ja to bacio. Ništa nije bačeno. Ništa nije bačeno. Sve se vraća i kako siješ, tako žanješ, ako hoćete to zvati karmom, posiješ pozitivne, kvalitetne sjemenke karme, iz njih izraste lijepo stablo, ako posiješ nekakve loše sjemenke, iz njih izađe nešto loše. Život sami kreirate. Prvo morate napraviti investiciju, prvo morate krenuti, prvo morate omaterializirati svu strast, najbolje što možete, niko od vas ne očekuje da budete najbolji na svijetu. Najbolje što možeš to napraviš i na neki način to ponudiš svijetu i onda se taj kotač počne koturati. Nemojte biti lijeni, jer dokle god ne slijedite svoju strast, netko pati. I sad polako dolazimo do konkretnih negativnih uvjerenja ili limitirajućih koje ćemo adresirati ovdje, pri čemu ovdje moram biti jako, jako jasan. Puno je važnije da shvatite kakav je postupak otkrivanja negativnih uvjerenja, nego da imate nekakav papir sa negativnim uvjerenjima, onda nešto križate, ovaj je moj, ovaj nije moj. Jer koliko god se mi trudili i napravili smo ovaj seminar, masterclass temeljem 10.000 vaših odgovora i iz njih je izašlo skoro 500 različitih negativnih uvjerenja. Velika je šansa, da ne kažem 100% sigurno, velika je šansa da ćete pronaći u sebi neko negativno uvjerenje koje mi tu nemamo na našem popisu. Okay. I to je u redu. Popis je prvenstveno tu da adresiram ove najčešće, da vam pomogne da osvijestite neka uvjerenja koja možda niste prepoznali kao negativna, da vam ih objasnimo na koji su način zapravo štetna ili vas koče ili vas limitiraju. Ali zapravo puno je važnije da shvatite postupak. Kako se to doista otkriva, kako se s time radi, kako ukloniti negativno uvjerenje. To je jedno od najčešćih pitanja koje dobivamo. Kako ću naći sva svoja negativna uvjerenja i kako ću ih otkloniti? Ok. E sad. Držat ćemo se prvog i najvažnijeg pravila džnana joge, koji kaže da nikad ne adresiraš nešto što ti život nije donio. Znači, ovo često čujemo. Ja želim pronaći sva svoja negativna uvjerenja i onda želim neki jednostavan postupak kako ću ih ukloniti i onda ću ja početi. To ne radi baš tako. I to je opet spiritualni bypass, jer nećeš nikad otkriti sva svoja uvjerenja negativna. Kako otkrićeš prvo koje te ometa, pa ćeš ga ukloniti, pa će se pojaviti možda nakon 2 minuta, možda nakon 2 godine, neko sljedeće, pa će doći sljedeće, pa će doći sljedeće. Na kraju krajeva, pitanje je zašto?
to te negativno ili limitirajuće uvjerenje ograničava u tome da napraviš što točno. Svaćate? Naravno da svi mi imamo negativno uvjerenje oko toga da li sam ja sposoban hodat po mjesecu i da li sam ja uopće sposoban preživjeti onako iz zdravstvene perspektive taj let na mjesec. Koga briga? Naravno, ako ti se nudi let na mjesec i kažu ti da hoćeš li s nama ići na mjesec i onda se pojavi negativno uvjerenje, a to ti je užasno uzbudljivo, to je druga stvar. Ali do tada, koga briga? Gledaš samo ono što te sputava sad i ovdje, u ovom trenu, ono što ti je život donio. Ti bi htio ići prema svjetlu svog spirita, zanemariti svoje crne misli koje se nalaze u labirintu manasa koji će te samo vozat okolo i vrtit ćeš se u krug, jer to je zapravo izraz manasa. I ti si pronašao izgovor koji kaže ja mogu početi slijediti svoju strast tek kad pronađem sva svoja negativna uvjerenja. I to je jedan fantastičan izgovor, jer to se gotovo nikad neće dogoditi. Nikad se to neće dogoditi. Uvijek bitno je zašto. Nije sve jedno da li želiš svirati gitaru za 3 prijatelja, ili želiš biti na stage-u ispred 30 ljudi, ili želiš biti na stadionu sa 50.000 ljudi. Ako si posve sposoban svirati ispred 30 ljudi i neko ti ponudi svirati na stadionu ispred 50.000 ljudi, smrznut ćeš se. Jer to su dvije različite stvari. Tako da, dok ne dođeš u poziciju da sviraš ispred 50.000 ljudi, negativna uvjerenja koja te sprječavaju u tome da sviraš ispred 50.000 ljudi su nebitna. Bitna su ona koja te sprječavaju da sviraš pred 30 ljudi ako je to situacija koja ti se nudi. Tako da, prvi korak je uvijek kreneš slijediti svoju strast. Zapitaš se šta bi mi bilo najuzbudljivije, šta mi ima najviše smisla. Zašto sam inspiriran? Gdje mi bježe misli kad maštam o idealnom životu? Kako ga vidim? Šta ja u njemu radim? To su zapravo pitanja koja će vas dovesti u vezu sa vašom svrhom strasti, s tim da opet morate paziti kad vizualizirate idealan život. Opet morate tu biti jako oprezni da vam se ne umiješa manas. Jer u idealnom životu možda imate brdo para, jer manas kaže tek onda ćemo biti sigurni. Nije točno, siguran si cijelo vrijeme. Čak i ako se već godinama osjećaš nesigurno i pun si ti je skobe anksioznosti, to je nova riječ, kad ćemo obraditi temu anksioznosti, evo obrađujemo je stalno, ti imaš anksioznost jer si prepun tjeskobe. Šta je tjeskoba? Tjeskoba je energija uzbuđenja filtrirana kroz negativna i ograničavajuća uvjerenja. Dakle, ako si prepun tjeskobe, to je odlična vijest, jer znači da imaš neku energiju uzbuđenja. Tjeskoba te lovi jer bi ti nešto, a misliš, vjeruješ, da ne možeš. E, to nešto me zanima. Šta te točno spriječava da napraviš prvi korak na time nešto? Ti ćeš sad zamisliti to nešto i pojavi se to tjeskoba, nelagoda, težina, otpor ili možda čak mučnina. Ili sve načelno ok, kao je, budem ja to, nema ja nikakvih negativnih uvjerenja oko toga, ali onda nikako da počneš. Samo odugovlačiš do beskraja. Ok, to je isto oblik suptilne blokade od strane ega. Našli smo se u toj situaciji. Našli smo svoju strast, ono, nešto što nam je najuzbudljivije u tom trenutku, ne mora to sad biti grandiozno, ne mora to sad biti veliki životni plan za sljedeći 20 godina. Ima nešto bi te veselilo, ali nikako da počneš, nikako da, i to, ta ti cijela ideja stvarano je, joj, malo, najrađe bi malo sjeo i odmorio prije, počnem baviti. Ili meni, joj, to neće ispast dobro, ima tu neki ali. Ja. Kreneš od motivacijskog mehanizma. Pišete. Znači, krenem slijedi svoju strast, pojavila se težina, mučnina, otpor, odugovlačenje. Motivacijski mehanizam za svih nas je vrlo, vrlo, vrlo jednostavan. Uvijek, bez iznimke, bez, ono, ali uvijek. Poduzimaš akciju koja ti se čini da je u tvom najboljem interesu. Evo se samo vrati čas na dijagram.
Znači, ti si ili kroz osjetila dobio neku informaciju iz vanjskog svijeta, možda te neko pitao, da li bi ti svoju strast slijedio, to što ti već tvoja strast, bi li ti to radio za mene, da li imaš subotu popodne slobodno da mi pomogneš, ili je možeš zamisliti. Ja bi rado nešto, to je korištenje mašte. I pojavi se tjeskoba. Zašto? Zato što je to filtrirano kroz definicije i uvjerenje. Imaš negativnu definiciju ili uvjerenje koje radi vibraciju, koja kreira misli, sjećanja, emocije i akcije koje su konzistentne s tom vibracijom. Ako se pojavila mučnina, težina, slabost, odugovlačenje, otpor bilo koje vrste prema toj ideji slijedi svoju strast, to je zato što ste ih provukli kroz neki sustav, kroz neku negativnu definiciju uvjerenje koje tu nije mjesto. One definitivno ne predstavljaju tvoje pravo ja, jer tvoje pravo ja bi poduzela akciju nad nečim što mu je uzbudljivo. Je li tako? Ok. Sad ćemo pronaći koje je to uvjerenje. Pogotovo je, kažem, zanimljivo sa tjeskobom, jer to je energija uzbuđenja filtrirana kroz negativno uvjerenje. Samo treba makniti negativno uvjerenje i to će biti čisto uzbuđenje, čisto veselje, čista strast. Ok? Jesmo sad riješili pitanje anksioznosti. Anksioznost znači da nisi pronašao negativno uvjerenje koje te koči u tome da napraviš nešto što ti je načelno jako, jako uzbudljivo. Kako ćemo pronaći negativno uvjerenje? Jedan način smo vam već dali, to je inventura straha. Draga kreacijo, ja dubinski mrzim, odbijam, imam strašne otpore i ne želim poduzeti akciju nad svom strasti, započeti svirati gitaru, proučiti neku novu tehnologiju za web stranica, primiti se posla da u tom klijentu isporučim šta god već jest. Uopće nije važno. Znači, ja dubinski odbijam, ne želim poduzeti tu akciju, jer se bojim da kad bi ih poduzeo, onda bi se dogodilo što? 20 komada. Drugi način je zapravo vrlo, vrlo sličan, a to je šta je najgore što se može dogoditi ako ja to svejedno napravim? I onda slušajte lavinu gluposti koje će vam manas servirati. I zapišite ih i samim se slatko nasmijte. Ništa od toga nije točno. Ništa od toga nije točno. I kad pronađete, na primjer, šta je najgore što se može napraviti, dogoditi ako ja to sve jedno napravim, ostaću bez para, umrijeću od gladi, ljudi će me se odreći. Vidjet ćete, ako nastavite niz sa pitanjem i onda šta onda? Uvijek ćete završiti na tom umrijeću od gladi. Naprimjer, ja bi jako htio svirati gitaru, ali nikako da se toga ulovim, stalno imam neke izgovore, pa nemam vremena, pa ovo pa ono. Ok, šta je najgore što se može dogoditi ako ja to svejedno počnem? Svi će mi se smijati. Ja u tome nisam dovoljno dobar. Da se ne smiješ, naravno nisam dovoljno dobar, nisam još ti počeo. Je li stvarno istina da će mi se svi smijati? Ok, i šta onda kad mi se smiju? Onda će me se odreći. Dobro, i onda će me se odreći. I šta onda? I onda se više sa mnom neće družiti. Dobro, neće se družiti. I šta onda? I onda će ostati sam. Dobro, ostaćeš sam. I šta onda? I onda ću nekako slijedom tih misli doći, biti jadan, gladan, promrzao ispod mosta dok vani pada kiša. To se jednostavno neće dogoditi. Samo nastavite misli. Šta je najgore što se može dogoditi? Najgore što može dogoditi je da će me ostaviti muž. Neće, ali dobro, evo, ok, ostavite muž i šta onda? I onda je to strašno. Pa gle, ako će te on ostaviti zato što ti slijediš svoju strast, jer on je zapravo projicira svoje vlastite negativne definicije i uvjerenja. Na tebe njemu zapravo ide na živce što si ti počela slijediti svoju strast, a on nije. Kad to shvatiš da ljudi postupaju iz svojih negativnih definicija i uvjerenja, onda mu pomogneš to osvijestiti. Umjesto da se ljutiš, kažeš, ok, a koja je tvoja strast? Ok, ajmo vidjeti, ajmo adresirati. Šta je najgore što se može dogoditi ako poduzmeš akciju? Pomognete i drugima da se uključe. I tako ćete otkriti negativno uvjerenje. Nećemo se sad tu puno zadržavati šta to može biti, jer ćemo imati jedan veliki segment vezan za razna moguća negativna limitirajuća uvjerenje definicije. U svakom slučaju, pronaćete ih.
Znači, pronađete barem jedno. Ovo je sasvim, sasvim dovoljno. Pronađete barem jedno koje će vam zvučati vrlo razumno. Razumno. One dolaze iz razuma, to nije budi. To je manas. Ako pitate budi, da li je to doista 100% točno? Je li to sigurno? Da ako ja krenem svirati gitaru, da će mi se svi smijati i napustit će me, više se neće htjeti sa mnom družiti? Naravno da nije. Ali manas će od toga napraviti dramu. Ukaže ti se to uvjerenje. Da? Prepoznaš ga i prihvatiš ga. Kažeš, da, ja imam negativno uvjerenje, tako i takvo, i to je super šta sam ga otkrio. I ono je moje i prihvatit ću punu odgovornost. Ja sam sam kriv. Pusti ti šta je to uvjerenje tebi uvalila tvoja mama ili društvo ili škola, to je potpuno nebitno. Prihvatiš ga sa punim veseljem i sa punom odgovornošću, kažeš, ok, sad imam s čime raditi. I onda ga pogledaš i izanaliziraš. Je li to doista apsolutno točno? Jer ja to znam ono 100% sigurno, da ako ja krenem svirati gitaru, da će mi se svi smijeti. Pa zapravo ne. Možete i promotriti gdje vam u tijelu se pojavi ta neka senzacija mučnine. Pogledajte kako se ponašate s tim uvjerenjem. To neće biti jako teško, jer to je upravo onako kako ste se ponašali sve ove godine. Znači, zabilježi, zapamti, možeš i zapisati, kako se ponašaš dok se držiš za to uvjerenje. Da li ti, dok se držiš za to uvjerenje, dolaze slike iz prošlosti ili iz budućnosti? To će ti sve pomoć da osvijestiš da je to ono ništa, da je to projekcija, da je to fata morgana zapravo. Toga nema nigdje, to si ti samo iskonstruirao u svom manasu, tvoj manas je to za tebe iskonstruirao u najboljoj namjeri da te poštedi od toga da umreš. Ali nećeš umrijeti, samo nećeš. I nemojte se bojati smijati svojim negativnim uvjerenjima, to ih deaktivira. Zapamtite, niste to vi, niko se ne smije vama. To je samo nešto što si pokupio po putu, to možeš promijeniti kao što promijeniš majicu, to možeš skinuti i baciti. Kad to posjeduješ, kad prihvatiš punu odgovornost. I sad kad ste otkrili to uvjerenje, pogledali ste ga, analizirali ste ga, pitali ste se je li to doista točno, shvatili ste ono apsolutno točno, u svim mogućim situacijama i u svakom trenutku i za svaku osobu, ne samo za mene, onda i shvatili ste da niste, onda se zapitaš sljedeće. Kako bih se osjećao oko ove situacije, oko slijeđenja svoje strasti, da ja to uvjerenje nemam? Prestanete se identificirati s njime. Znači, mislim da će mi se svi smijet ako ja krenem vježbat, svirat gitaru. Ok, ajmo reći da ja nemam to uvjerenje. Kako bih se osjećao oko sviranja gitare u tom slučaju? I bit će drugačije. Upotrijebite svoju maštu, ovo je ono zašto mašta služi. Kako bih se ja osjećao da ja nemam to uvjerenje? Ok. I bit će bolje. Ako nije bolje, znači da niste našli pravo uvjerenje. Ne mora biti perfektno. Neka bude 2% bolje. Neka bude malo više lakoće. Nek se malo lakše se diše. Skinuo vam se teret ili s pluća ili s ramena. Nestao je onaj čvor u solarnom pleksusu. Bilo šta od toga. Možda nije potpuno nestao, možda se samo malo oslabio. To je odlično. I pogledaj kako bi se sada ponašao bez tog uvjerenja, ili ako ste radili inventuru, imate i drugi način, možete naći prijatelja, prijateljicu, pročitati im svoje uvjerenje i onda se slatko nasmijete na svaki od njih. To će vam deaktivirati ego, odnosno manas. I onda sad imaš izbor. Sad imaš izbor. Znači, znam kako bih se osjećao i kako se osjećam svo ovo vrijeme dok se držim za to uvjerenje.
i šta radim i kako imam misli i kako se ponašam, kakva akcija proizlazi iz toga. Okay. Sad znam i kako bi se osjećao bez tog uvjerenja. E sad izaberi, šta ti je draže? I ako ti je draže bez tog uvjerenja, ali opet ovdje morate biti oprezni jer manaš će vas tu opet pokušati zamuljati. Ono bi, ali znaš, ovo bi bilo jako neugodno ako bi ovo ipak napravili jer ko ti se svi smiju, to je strašno. Ali nije. Mislim, na početak neće se desiti. Ako se desi, to je njihov problem. Mislim, šta oni imaju s time što ti sviraš gitaru? Mislim, da pače. Mislim, to veseli. Mislim, ima li ikakve logike u tome da taj svoju projekciju srama, vi, odnosno njihovu projekciju srama, vi prihvatite kao svoju? Na koji će vam način to pomoći? Neće ni na koji način. I sad samo izaberete. Da li ja želim A ili želim B. I ako odlučiš zadržati to negativno uvjerenje, budi s njime zadovoljan. Može se i tako. I kažeš, ja uživam u svojoj osjećaju nemoći i nelagode i to mi je super, to mi je totalni, mi je to kik. Znači, i onda uživaš. Sad ćete ovaj spin. Ako uživaš u svom vlastitom sramu, onda uživaš. I dižeš vibraciju. I možete i tako. A možete jednostavno reći, i onda ću ja svejedno poduzeti tu akciju, neovisno o mučnini, nelagodi, strahu, težini i otporima. To je stvar hrabrosti. Hrabrost nije, mislim, hrabrost je lijek za strah, ali hrabrost nije ulaziti suludo u situacije koje su opasne i koje ti mogu nanijeti zlo. Hrabrost je samo prihvatiti situaciju takva kakva je i onda poduzeti akciju neovisno o tome što još uvijek osjećaš strah, jer sad znaš da taj strah ti je skoba mučnina i to samo fata morgana, samo projekcija na zidu. Odete u kino i gledate film. A? I ako je film dobar, potpuno se u njega unesete i suosjećate sa likovima i proživljavate tu dramu, ali zapravo film ne postoji. Vi zapravo cijelo vrijeme samo gledate zid. Možemo čak otići korak dalje pa reći da zid ne postoji, ali to ostavi za neku drugu situaciju. Ovo vam je zanimljivo. Informirate se o svojim akcijama iz budućnosti, ne iz prošlosti. Znači, zašto ja ne bih, kažete ja bih svirao gitaru, ali svi će mi se smijati. To je jeka prošlosti. To su projekcije nekih sramova, krivnji koji su se dogodili ranije i koji vam se nisu svidjeli u tom trenutku i sad bi vi radije da se to ne ponovi. Ali imate drugi način. Zamislite da pričate sa samim sobom koji ima 30 godina više. Zamislite da sebe kao djedicu od 80. Sad, ovisno o tome koliko imate godina, to je možda 30, možda 50, možda 10 godina više nego što imate. Zamislite kako da možete popričat sami sa sobom u verziji od 80 godina. Šta bi ta osoba vama rekla? Vi kažete, znaš, dragi moj ja od 80 godina, ja bih htio svirat gitaru, ali me strah šta će, da će mi se drugi smijet. Šta bi vaše buduće ja na to reklo? Neću vam sugerirati nikakav odgovor. Popričajte sami sa sobom i vidjet ćete kakve ćete odgovore dobiti. Ali općenito, živjeti na visokoj vibraciji znači moći stalno podnositi neke blage, nelagode, tjeskobe, težine. Bitno je samo da vas one ne paraliziraju. I manaš će napraviti sve što može da vas paralizira. U skladu sa onom poznatom, previše analize dovodi do paralize. Ako uđeš u taj kovitlac razloga zašto se stvari mogu i ne mogu, šta će se strašno dogoditi, tome nema kraja. Tome nema kraja, ali to je dimna zavjesa. To ne postoji. To je projekcija na zidu. Ponekad tvoja, ponekad, odnosno tvojih negativnih uvjerenja, ne tvoja. Nemojte se identificirati sa svojim uvjerenjima. To su samo uvjerenja, to su samo programi koje smo mi prepisali. Jednako tako ih možemo i obrisati. Kako ćete ih obrisati? Tako što poduzmeš akciju neovisno o njima.
I da, može se, kad odlučiš napraviti akciju i ponovno uzmeš gitaru, i dalje je to uvjerenje pomalo aktivno, nije ono potpuno nestalo. Ono će nestati kad ti kreneš svirati. Možda nakon 5 minuta, nakon 5 dana ili nakon 2 mjeseca, ali nije važno. Kad poduzmeš akciju koju želiš, koja je došla iz duše, koja predstavlja svjetlo tvog spirita, zanemariš maglicu manasa koji će ti servirati svakojake horor priče koje se većina nikad neće dogoditi, onda zapravo slijediš svoju strast i aktiviraš sve te sinhronicitete koji će ti donijeti obilje i resurse i ljude i sve ovo čemu smo već pričali. A kažem, ego vas će tu pokušati destimulirati jer on ne želi promjenu. I imat ćete, sad je ovo će zvučati suludo, imat ćete previše sreće i previše veselja. Sad kažeš, ne mogu imat previše veselja. Možeš. Ego to percipira kao da mu stvari izlaze van kontrole. Izlaze van kontrole kad imaš previše sreće, previše veselja, previše sinhroniciteta, kad se stalno nešto uzbudljivo događa, treba će vam malo vremena da naviknete svoj živčani sustav na to stanje, jer niste na to navikli. Bez alkohola. Jer mi bi htjeli biti pristojni, mi bi se htjeli uklopiti. Mi ne želimo raditi ništa neočekivano. Svačete, počnemo život imitirajući roditelje, jer ih želimo usrećiti. A onda poslije pokušavamo usrećiti prijatelje, pa ono, televiziju, odnosno ideje koje nam stižu s televizije, pa onda kolege, pa onda... I zapravo nikad ne živimo iskaz svoje duše, živimo samo po programu koji je došao izvana. I mnogi segmenti tog programa su okej. Znači, mi imamo puno kolektivnih uvjerenja i definicija koje zapravo nemaju nekog posebnog racionalnog razloga. Samo smo se tako dogovorili i to je ok. Tipa, zašto muškarci ne bi trebali, odnosno ne smiju, odnosno ne nose suknje? I sad, vjerojatno se već pola vas nasmije, muškarac u suknji. A mislim, zašto ne? To je samo društveni dogovor. I postoje mjesta na svijetu, na Baliju, na primjer, muškarci nose pareo, odnosno suknje, da bi uopće mogli ući u hram. Znači, zabranjeno je ući u hram bez suknje, ako si muškarac. Potpuno suprotno. Znači, ali to uvjerenje, ok, mislim kako je rekao, može ovako, može onako. A, ok, svi će mi se smijati ako ja nosim suknju, jer baš moram nositi suknju. Pa znaš šta, ne moram. Onda neću i sve sam riješio. Znači, postoji more takvih uvjerenja da jedemo sa nožem i vilicom. Definicija i uvjerenja. Da se vozimo desnom stranom ceste. I to je ok. Ali postoje i ona neka nećeš uspjeti, to se ne može, kriza je, bla, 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 koji su samo tu u manasu i služe da racionaliziraju naše strahove. Treba vam hrabrost. Hrabrost ne znači nemat straha. Hrabrost znači postupiti uspjeti prkos tome što je strah još tu, nakon što si naravno napravio, koristeći svoj budi, jednu racionalnu analizu i zaključio da to se neće dogoditi. A ako se dogodi, nešto će kreacija već drugo servirati. Imaćeš neki plan B, uvijek. Samo se igraš. Samo se igraš. Dopustiš onoliko veselja koliko si možeš dopustiti. Znam da sad zvuči malo čudno, ali vidjet ćete. Sam reguliraš, nema tu straha. Možeš, ako možeš podnijeti više, pustiš se više. Ako, značete, jedna stvar je svirati gitaru za 3 ljudi, za 30 ljudi ili za 50 tisuća. I naravno, postoji cijeli set između. Uzmite onoliko koliko vam život daje, jer svemir je inteligentan. Vi ćete kroz sinhronicitete dobivati situacije koje će vam svaki put raditi malu nelagodu. Malo nelagodu i to znači izaći iz zone ugode, što znači otkriti više od samog sebe, što znači biti više od samog sebe, što znači kvalitetnije slijediti svoju strast i tako i dižeš svoju razinu svijesti i tako povećavaš svoju osobnu moć i kako povećavaš osobnu moć, tako dobivaš sve veće i veće zalogaje koje opet možete prihvatiti ili ne prihvatiti, ali bitno ih je osvijestiti.
I tako dolaziš na spiritualni nivo, za koji vam trebaju 4 važna alata, ali znate šta, napravit ćemo pauzu pa nastavljamo. I evo nas opet, nastavljamo sa 4 osnovna alata koji će vam pomoći da se popenjete na spiritualni nivo, odnosno da vam omogući da vaše akcije reflektiraju izraz vaše duše, vaše strasti, vašeg veselja, vašeg radoznalosti. I dobra vijest je da sva ta 4 alata već imate u sebi. Ne morate ih kupovati, ne morate ih tražiti, oni su već tu. Prvi je vjerojatno najvažniji, a to je brutalna iskrenost prema samom sebi. Jer jedan od trikova ega ili manasa je da će kad se krenete suočavati ili čak otkrivati svoja negativna uvjerenja, da će se javiti 2 stvari. Jedna je poricanje, a druga je strah. Poricanje vam zvuči kao, ma dobro, nema veze, to se ne odnosi na mene. Nije mene strah svirat gitaru, samo evo nemam vremena. Nije mene strah započet moj projekt, samo znaš kako je, žena, djeca i to, pa možda u sljedećem životu, u penziji, možeš misliti, da se jednostavno neće desiti. Druga je strah, a to je ego će vam pokušati servirati da ako vi sad krenete slijediti svoju strast, da će to biti katastrofa, umrijet ćete od gladi i svi koji su egzistencijalno vezani za vas i vaša djeca i vaša žena, svi ćete umrijeti od gladi i izgubit ćete stan i kuću, to su sve gluposti. Kako ćete se suočiti s time? Najvažnije je naravno ne pobjeći. Zašto ja ne bih počeo svirati gitaru? Pojavit će se tjeskoba, nelagoda, mučinja. Najlakše je reći, no, dobro, dobro, nema veze. Sutra ću napraviti ovu vježbu. To se neće desiti, naravno. Ili pobjeći od tog straha, tog nelagode, od te tjeskobe. Ili ono, nije to problem zapravo. Budem ja to, ali samo ne danas. Kad si brutalno iskren, onda to sve otpadne. Brutalno iskren biti znači, ok, ja nikako da s time počnem. Ja bi to jako, jako htio, baš mi je to super. I ono, obožavam slušati kako drugi sviraju i osjećam da tu imam nešto za dat na tu temu. Ali nikako da se s time počnem, nikako da se s time suočim, nikako da krenem s time. Ok, draga kreacijo, ja dubinski odbijam, mrzim svirat gitaru jer se bojim da ću u tom slučaju. Šta? Ili šta je najgore šta se može dogoditi ako ja to svejedno napravim. I onda budeš iskren. Staneš, smiriš se, malo dišeš i unapred se pripremiš, odnosno objasniš sam sebi da to ni na koji način ne umanjuje tebe. Ego će vam i tu ideju pokušati prodati. Bolje ti je ne otkriti to uvjerenje, jer tko si ti bez tog uvjerenja? A ti si više od onoga što već jesi. Sad se pretvaraš da si nešto što nisi jer nosiš to uvjerenje, ali ne moraš. Ne moraš. Možeš prestati u svakom trenutku, uključivo i sad. Znači, to je samo uvjerenje, to je samo program. Nema to nikakve veze s tobom. Nisi ti lošija osoba zato što imaš to uvjerenje. Čak što više, postaćeš bolja osoba jednom kad ga adresiraš. Nisi to ti, ne identificiraj se s njime. To je samo, eto, program koji nosiš u sebi, a bilo bi bolje da ga ne nosiš. Zato vam treba brutalna iskrenost. I to uopće nije jako teško, samo treba malo hrabrosti. Ono, možeš stvari staviti u kondicional i reći ono, kako bih se ja osjećao kad ne bih imao to uvjerenje, kad bih počeo svirat gitaru, kad bi se suočio sa, kad bi materializirao svoju strast. Ne da ću ja to sad napraviti. Ne, tako čisto razmatram, ono, teoretski, kako bi to bilo da je situacija malo drugačija. I onda vidi šta će doći. Vidi šta će doći i dopusti da dođe. Nemoj to odbijati. Dopusti da ti dođe. Znači, prvo je iskrenost. Drugo je poštenje. U poštenje je usput uključena i empatija. Poštenje znači, ovo ljudi rado preskoče, jer će manas, odnosno ego, će vam vrlo često pokušati servirati ideju da
preskačući ovo poštenje ili, kako se to kaže, rezati kuteve, ići kraćim putem, ne ići po stazi koju ti je spirit servirao, nego zna tvoj ego bolje. Znaš ti kako ćeš ti premostiti. To možda nije baš 100% fair prema okolini, prema prijateljima, prema klijentima, prema državi, prema... Ovako je brže. I to će zvučati efikasnije. Kratkoročno. Jer ego voli efikasnost. A spirit uživa u putovanju. Spirita boli, briga koliko će to trajati. Ima jedna divna afrička poslovica koja ilustrira ovu situaciju. Kaže, ako želiš ići brzo, idi sam. Ali ako želiš doći daleko, onda idi u društvu. Tako da, ponekad će vam se dogoditi, često se dogodi, da će ego smislit način, prečicu će smislit, onako poprijeko. I to će izgledati efikasnije, ali ako će to nekoga povrijediti, ako će to nekoga ozlijediti, ako je to na uštrb nečije tuđe sreće, ako je to na uštrb zakonske regulative i pravila, ili etike, ili morala, onda ajde ne. Postoji i drugi način. Tako da tu je empatija uključena. Dokle god se brinete o tome da ne samo da vama bude najbolje moguće, nego da pri tome i drugi na neki način ne budu uskraćeni, na kraju će svi izaći u pozitivi. Efikasnost ne smije biti na uštrb drugih. Tako da, iskrenost i poštenje. Treće je zahvalnost. Ovo ste čuli 1000 puta i sad već vjerojatno lagano kolutate očima ili kažete zahvalnost, ali što to zapravo znači? Znači da si zahvalan na onome što imaš, a ne nesretan zbog onoga što nemaš. Fokusiraš se na ono što imaš. Kako ćeš to napraviti? Sljedeći formulu. U svakom trenutku od svih stvari nad kojim vam se taj čas pruža prilika da poduzmete neku akciju, poduzmite akciju nad onom koja je najuzbudljivija i uvijek sinkronicitetno imaš sve resurse koji ti zato trebaju garantirano. Za taj prvi korak. Ne kažem za 76. korak što će ego odmah iskonstruirati. Znaš kako se to krene raditi, pa će trebati ovo, pa onda, znaš, i ja to nemam. Ok, to znači biti nezahvalan na onome što nemaš. Budi zahvalan na onome što imaš. A imaš sve što ti treba da poduzmeš prvi korak sada. Sada. Ako se javlja tjeskoba, ako se javljaju neželjene emocije, znamo što nam je činiti, vratimo se na onaj algoritam od ranije i onda preko onih 5-6 koraka, koliko ih već ima, pronađete negativno uvjerenje, zamislite kakav bi vam život bio bez njega i jednostavno, mirno odaberete hoćete li ovakav život ili onakav život. Vrlo je jednostavno. Znači, zahvalnost, budi zahvalan na onome što imaš. A imaš sve što ti treba da počneš. I kad to radiš iz vibracije zahvalnosti, a ne ti je skobe, jer ko zna hoće li tako biti u budućnosti i zato što nisi siguran hoćeš li možda napraviti 56. korak, i si ljud zato što svijet nije na tvojoj strani, bilo je puno bolje da su ljudi drugačiji i tako dalje, tu ćeš se zaribati jer ćeš postupat iz vibracije, arogancije, apatije, tuge, srama, krivnje, straha, ljutnje i tako dalje. To nije najbolje ideja. Postupaj iz vibracije zahvalnosti, to će te smirit i to će te spojit sa tvojom intuicijom, to će te spojit sa tvojim višim ja, jer ćeš puno lakše kanalizirat samog sebe. To vam je ujedno i trik da preskočite manas. Ako si zahvalan na tome što imaš sve što ti treba da kreneš slikat, crtat, dizajnirat web stranicu, bavit se digitalnim marketingom, učit o digitalnom marketingu, programirat, pjevat, snimat tuđe pjevanje, ako si audio studijski tehničar, to je sve fantastično. Zahvalan na tome šta imaš, a ne na tome šta nemaš. Ako imaš osrednju gitaru, budeš zahvalan na svojoj osrednjoj gitari, jedan dan ćeš kupiti bolju. Nemoj biti nezahvalan na tome šta nemaš bolju. Tako kaže Johnny Štulić, da imam Fendera, vidio bi svirke. Šta imaš? Imaš to neko tandrkalo
koje ti je negdje tu ostalo iz djetinjstva ili koje ti je neko posudio, nije Bog zna šta, odlično, budi zahvalan na tome što imaš, nezahvalan na tome što nemaš, to će te spojiti i sa višim ja, i sa intuicijom, i sa kreativnošću, i sa empatijom, i sa tvojom unutrašnjom snagom i dobivat ćeš znanje koje nemaš. Ovo je fascinantno. Znanje se može i downloadat. Kako downloadat znanje iz kolektiva? Tako što si zahvalan i što slijediš svoju strast, jer to te stavlja u visoku vibraciju i onda ti dolaze ideje, kreativnost, inspiracija sa viših razina svijesti, uključivo i znanje koje do sada uopće nisi imao. Probajte, odnosno napravite, pa ćete vidjeti. Znam da zvuči kao science fiction, ali samo napravite. Pa vidite što se dogoditi. Ako dođe, budite zahvalni. Ako ne dođe, nema veze. To znači da nije trebalo. To nije resurs koji ti treba za ovaj korak sad, jer sigurno za ovaj korak sad koji moraš napraviti imaš sve resurse. Ako nije došla inspiracija, znači da nije trebala doći kad bude trebala. Ni sekunde prije, ni sekunde poslije. Ne dozvoli ti ego kaže, ja ću početi kad dobijem inspiraciju. Inače, jednostavan trik da se otkočite. Ako ste bilo koji kreativni posao da radite. Recimo da ste pisac i vi većinom sjedite za kompjuterom, bez obzira jeste li novinar ili pišete kraće forme, duže forme, feltone, knjige, potpuno je svejedno. I sad blokada, kreativna blokada, nemate pojma što biste pisali. Namjestite se fizički u poziciju za pisanje. Znači sjednete za kompjuter, upalite svoj program za pisanje i onda počnite pisati bilo šta. Počnite od sredine. Pišite o tome kako ne znate šta biste pisali. Ako imate blokadu, pišite o svojoj blokadi. Znači, pustite da ta energija teče. Ako snimate neki seminar, onda krenite ga pričat, koliko god ste nezadovoljni kako to sve skupa izgleda, krenite ga pričat i nakon 15 minuta kad se zalaufate, krenete od početka puno lakše, brže. Treba ti vremena da ta energija poteče. I to je sve što vam treba. I onda budete zahvalni na tome. Ista stvar ako slikate, ista stvar ako svirate. Počnete tandrkat bilo šta, počnete nešto škrabati i onda će se stvari otvoriti. Pustite inspiraciju da poteče. To je treći alat. Znači imali smo iskrenost, imali smo poštenje, imali smo zahvalnost i četvrti, jako, jako bitan također, to je poniznost. Poniznost nije poniženje. Poniznost je biti ok s time da ne znaš ni koja je tvoja svrha, ni koji je tvoj smisao, ni šta ti tu radiš, ni kamo će te tvoja strast odvest. Da nemaš nikakva inzistiranja na bilo kojem konkretnom rezultatu. Da nemaš nikakvih očekivanja. I to deaktivira ego. To deaktivira onaj strah i poricanje o kojem smo ranije pričali, jednako kao i sve ove ostale točke. Jer inače, ako postaviš neka očekivanja, ja ću ovo sad početi raditi, da bi za 6 mjeseci se dogodilo to, da bi za godinu dana imao toliko para, da bi imao toliko klijenata i to, onda prepuštaš kontrolu svom manasu. I manas će upravljati s tobom i tražit će samo potvrdu od onoga što već vjeruje. I onda postaješ sluga svoje vlastite ideje i nezadovoljan si zato što se to nije manifestiralo na točno takav način. I kad ti se otvori pozitivan sinhronicitet koji nisi mogao predvidjeti, ti ćeš ga odbit jer ti se ne uklapa u tvoj ranije predefinirani plan, što je totalna, totalna šteta. Ili jednostavno rečeno, ako već sve znaš, odnosno ako misliš da već sve znaš, nećeš naučiti ništa novo i dobit ćeš samo više od starog. Poniznost znači, to vam je ono, to znači biti ok da s time da nemaš pojma. Ni koja je tvoja svrha, ni koja je tvoj smisao. I onda možeš uživati u putovanju. Kad se rasteretiš ideje da moraš unaprijed znati cilj, onda možeš uživati u putovanju i onda život postane pjesma i onda se aktiviraju svi oni sinkroniciteti itd. itd. Jer pazite, cilj je doći na spiritualni nivo, ne na onaj mindset, di nam je piramida. Aha, čekaj, da onda isključimo ovaj. Znači, nije cilj doći na plavi, na mentalni, nego na spiritualni.
I svi oni motivacijski govornici koji vam kažu vjeruj u sebe, ti to možeš, sve ti je to samo stvar snage, volje, discipline i to rano ustajanje, popisi, to do liste, taskovi, napravi jasan plan, drži ga se čvrsto i da. Gledaj, to uglavnom na kraju ne radi. Vjerojatno toga ste svjesni zato što ste to vjerojatno već probali. Jer zapravo to polazi i slijedi svoj ego. A ne slijedi svoju strast i slijedi svoj darmu i slijedi svoj spiritualni put. Za neke ljude radi. Šta je zajedničko tim ljudima kojima to radi? To što ta ideja koju su iskristalizirali kroz um se pukim slučajem poklapa sa onim, sa njihovom strasti, odnosno sa onim u čemu oni uživaju. Ponekad se poklopi da tvoj um ima istu ideju kao tvoj spirit i onda to bude ok, ali uglavnom će vas to zamutiti. Treba slijediti srce, ne um. Nemat planove. Ili ako već moraš imat plan, onda napraviš plan i od tog trenutka nadalje si svjestan da se taj plan može raspati u bilo kom trenutku. Dokle god si svjestan da nemaš očekivanja, ne držiš se tog plana ko pijan plota, onda su planovi ok. Našao sam u jednoj menadžerskoj knjizi divnu rečenicu, kaže planiranje je dragocjeno, ali planovi su bezvrijedni. Proces planiranja koji se događa sad i ovdje, bez obzira da li on došao iz ega ili došao iz spirita, ego će reći, moramo mi napraviti plan. Ok, napravi plan. Jel to osjećaš kao potrebu? Hoće li ti biti lakše ako imaš plan? Hoće nestati dio ti je skobe? Onda ga napravi. Znači, to je također oblik nosit se sa negativnim uvjerenjem. Može i kroz njega. Ja ću biti puno mirniji ako ja imam plan. Ok, je li to stvarno točno da vidimo? Kako bih se osjećao da imam plan? Posjećao bi se bolje. Onda napravi plan. Vidiš, kroz svoje uvjerenje. Je li ti sad lakše? Je, odlično. Riješeno. E, znači, sam proces planiranja je dragocjen, jer će vas natjerati da razmislite i gdje radim i šta radim i za koga, aktivirat će budi. Aktivirat će budi, jer planiranje se događa sad. Bez obzira šta je bazirano na pretpostavkama iz prošlosti i šta se odnosi na budućnost, proces planiranja se događa sad. I samim time to je stvar budija i onda kad napraviš plan, jesi sad miran, jesi je sad ga otpusti. Sad počni raditi po tom svom planu, da pače, ali potpuno spreman da već sutra neka od temeljnih pretpostavki na koji si bazirao plan može otići k vragu i onda ćemo nabaviti novi plan ako nas to bude veselilo. A ako smo već dovoljno razvili vjeru i povjerenje u kreaciju, možda ćemo zaključiti da nam plan uopće ne treba. Vi birate. Bitno je slijediti svjetlo svog spirita, slijediti srce, slijediti strast, slijediti veselje, slijediti radoznalost, ono što nas pokreće iznutra, a ne ono što dolazi iz uma, iz manasa, koji kaže to je za tebe dobro. Da. Ok. I sad se polako približavamo trenutku kad ćemo krenuti sa našom povećom i detaljnom kolekcijom limitirajućih negativnih uvjerenja koje smo prikupili, a koji su mahom vezani ili za novac, ili za pokretanje svoje strasti, ili jednostavno pokretanje svoje drage, presvjetle trtice, da se digne iz fotelje i nešto krene raditi. Ali, opet ću naglasiti, a vjerojatno ću naglasiti još 3 puta do kraja, puno je bitniji postupak nego sam popis uvjerenja. Primijetit ćete da, za razliku od prošlog masterklasa, redefiniranje realnosti, ovdje vam nismo dali radnu bilježnicu u kojoj se nalazi popis negativnih uvjerenja. Zato što samo čitanje negativnih uvjerenja, bez obzira jesu li vaše ili nisu, vas baca u depresiju. I zato ćemo se mi, kad krenemo adresirati, čitati ta uvjerenja, ćemo se dosta smijati. Ne smijemo se mi vama. Vjerojatno ćete u nekim od tih uvjerenja prepoznati sebe. Nemojte to shvaćati osobno. Vidi, ja stvarno vjerujem u to što su oni sad rekli, a oni se smiju, oni se smiju meni. Ne smijemo se mi tebi. Mi se smijemo tvom uvjerenju kojem tu nije mjesto. Ako ti smatraš da će tebi biti bolje s tim uvjerenjem, zadrži ga do daljnjega. To je sve u redu.
Jer, pazite ovo, važno pitanje. Koliko negativnih uvjerenja unutar sebe treba razriješiti prije nego što se baciš na posao? I sad Banas kaže, sve, ne mogu ja početi dok ja nisam sve razriješio. Ne. Najmanje moguće. Ako je moguće sa jednim, to bi bilo fantastično. Nije ideja da ti rješavaš uvjerenja. Ideja je da se pokreneš. Da kreneš tijedi svu strast. Da počneš raditi ono što te veseli. Ono zašto si talentiran, zašto si prirodno predisponiran. Što nije slučajno. Dobio si taj poklon od kreacije. Taj talent si dobio od kreacije. Budi zahvalan. Budi ponizan. Ono, hvala ti. Ja ću to upotrijebiti za najviše dobro. I nemam pojma šta to znači najviše dobro. Kome će moj talent za crtanjem, slikanjem, sviranjem, kiparenjem, pomoć, kuhanjem, izradom poslovnih planova, izradom web stranica, šta god, kome će to pomoći, ali znaš šta, nekome sigurno hoće, ali 100% nekome hoće, jer inače ja ne bih imao tu strast. I riješiš se onoliko koliko ti treba da prođeš kroz vrata. Znači, zamislite to, zamislite da je vaš put spiritualni su vrata. Dosta široka. Normalno biste kroz njih prošli sa velikom lakoćom. Ali, s obzirom da na leđima nosite ogromnu vreću smeća, to su limitirajuća uvjerenja, negativna, ne možete proći. On pokušavate proći kroz ta vrata, ali stalno zapinjete. Ne možete se krenuti slijediti svoju strast, jer zapinje. Koliko smeća treba izvaditi iz vreće da bi se prošli kroz ta vrata? Bilo bi idealno spustiti cijelu vreću, ali to se neće nikad dogoditi. Minimalno moguće. Ako je dovoljno otvoriti vreću i izvaditi jednu stvar i sad možete proći kroz vrata, odlično, to je to. Nije poanta baviti se uvjerenjima. Poanta je baviti se svom strasti. Živjeti svoj život, najbolje što možeš, u svakom trenutku, bez očekivanja. I život će vas navoditi kroz put i za neko vrijeme ćete doći do drugih vrata koja su malo uža. I sad sa ovom vrećom koja je već manja jer smo izvadili nešto smeća da bi prošli kroz ona prva vrata, opet ne možemo proći. Koliko smeća treba izvaditi iz vreće? Najmanje moguće. Ako je moguće jednu stvar, odlično. Ako treba dvije, ok. Ako treba 50, opet ok. Najmanje moguće. Gledaš u cilj. Gledaš u svjetlo svog spirita. Gledaš kako ćeš slijediti svoju strast. Ne gledaš uvjerenja. Baš te briga, na leđima su ti, ok. Otežavaju te. Ali na putu smo njihovog rješavanja. I svaki put kad zapneš, riješiš ono minimum koji ti treba da kreneš dalje. Zato ono pitanje, koja je najgora stvar koja se može dogoditi, a koja svejedno krene slijediti svoju strast? Pazite, najgora. Ne, koje se sve strašne stvari mogu dogoditi. Koja je najgora? I onda pronađeš tu jednu, postupak, znate, zamislite kakvi biste bili bez nje, kako biste postupali bez nje, kako biste se osjećali bez nje. Pogledajte kako se osjećate s njom i jednostavno izaberete. Promotrite to uvjerenje, vidite da nema nikakvog smisla i ono je otpalo. Ako vam nema smisla, ako se uspijete sočno nasmijati tom uvjerenju, ono je već otpalo. I sad samo poduzmeš akciju. Sasvim je moguće, čak i očekivano, da će opet sa tom akcijom, čak i kad ste osvijestili uvjerenje, biti neka nelagoda, blaga, vjerojatno slabija nego prije, ali blaga nelagoda, i onda to svejedno napravite. Upotrijebite alat zvan hrabrost, koja kaže hrabrost nije nemati straha. Hrabrost je prepoznat strah, imat ga i onda svejedno napraviti ono što treba biti napravljeno. Gledaš u svjetlo, gledaš u putokaz svoje duše, gledaš u svoju strast, zanemariš manas, koji će pričat, nisi dovoljno dobar, bla, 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 bla. Sve. I onda prođeš kroz ta vrata. Ok, znači, prvo pitanje važno, koliko uvjerenja treba riješiti prije nego što se baciš na posao, je minimalno. Drugo pitanje, koliko moraš biti dobar u toj svojoj strasti da bi se počeo time baviti? Ne jako puno.
Manas će vam reći, ne, ti moraš biti najbolji, malo je tržište. Malo je tržište. Nema puno ljudi, nema puno para, plus ovdje smo u šta god, Hrvatskoj, Srbiji, Bosni, nemam pojma gdje ste već. Tako da, znaš šta, ako nisam najbolji u tome, onda se od toga neće moći živjeti. Ne. Kreneš, napraviš prvi korak. I ako je hrpa ljudi u tome bolje od tebe, to je sasvim ok. Ako je to tvoj put, ako će kreacija htjeti da ti tu svoju strast koju si sad počeo raditi, radiš tijeći 40 godina, po putu ćeš u tome postati jako, jako dobar. A u svakoj fazi tog puta ćeš biti sasvim dovoljno dobar za tu konkretnu fazu. Ali ono što je puno vjerojatnije da će se dogoditi, ti ćeš krenuti slijediti tu svoju strast, postat ćeš sve bolji i bolji i onda će ti se otvoriti neka nova i neočekivana vrata, skroz novi smjer. Više nećeš svirat gitaru, nego ćeš htjet biti studijski tehničar, radi za Mixpulton. Montirat ćeš razglase. Onda kada budeš montirao razglase, odjedan put ćeš shvatiti da neku opremu koja ti stalno treba, nemaš gdje kupiti, pa je stalno naručuješ iz neke Njemačke, Austrije, pa ćeš onda možda otvoriti malu firmicu za trgovinu s tom specijaliziranom opremom. Svačete, ili ćete postati konzultant za rasvjetu, za... Sve je krenulo sa time, idem ja malo tandrkat gitaru, a onda je na kraju završio nečim skroz drugom. I samo ego kaže ti u tome moraš biti jako dobar, jer ego želi imati plan. A to ne samo da ti ne treba, nego ti ne služi. Služi ti na vrlo negativan način. Ajde, nemoj imati plan. Ajde, nemoj imati očekivanja. Napravi najbolje što možeš, koliko god možeš, dokle god te ta stvar drži, dokle god se ne pojavi neka uzbudljivija. I onda ti sinhroniciteti sve organiziraju. Pusti svemir da ti organizira život. Ne dozvoli svom manasu da ti organizira život, jer to je put u život prepun tjeskobe, straha, ljutnje i frustracije. Ali ako pustiš kreaciju da ti organizira život i uživaš u putovanju i uklanjaš negativna uvjerenja onim tempom koliko treba, kužite, nemojte se baviti stvarima koje vam život nije donio. To je ono zlatno pravilo džnana joge. Ja bi sad htio to, moje srce kaže radi to, ali imam negativno uvjerenje. Koliko ih moram skloniti da bi prošao kroz ta vrata? Najmanje moguće. I ne idi dalje. Jednom kad si se zalaufao, krenuo si slijedi svu strast i uživaš u tom putovanju, nemaš zašto reći ono, ko zna koje bi sad ja mogu imati negativno uvjerenje koje me spriječava da radim nešto drugo, ali zapravo ne znam ni šta, jer ovo mi je super. Nema ni smisla. Tako da, to što ti u tome nisi jako dobar, što je puno ljudi bolje od tebe, što nije dovoljno veliko tržište, što nema tu toliko para, to je nebitno. Počni se s time baviti najbolje što možeš, koliko god možeš. Opet, niko ne kaže daj otkaz, riješi se svih zaštitnih mehanizama, otpili svoju obitelj. Najbolje što možeš, koliko možeš, tempom koji ti odgovara, koji ti je ugodan. I to je to. Treće. Kojim tempom će dolaziti obilje? Ovo smo već adresirali, tako da naslučujete. Obilje će dolaziti svojim tempom, ne tvojim tempom. I sve će dolaziti sinhronicitetno onda kad treba, koliko treba i u pravom trenutku, što se odnosi i na novac, ali i na ljude, informacije, veze i poznanstva, kreativnost, inspiraciju, sinhronicitete, poklone, mogućnosti razmjene, suradnje, komunikacije, sve su to oblici obilja. Oni će dolaziti svojim tempom. Nemojte da vas destimulira to što već vidite da ćete za 6 mjeseci se zateći u situaciji koju sad ne znate adresirati. Kreni najbolje što možeš, koliko god možeš i to će se nekako razriješiti. Ili će ta situacija nestati, ili će se mirakulozno riješiti, ili ćete dobiti pomoć. I ovdje je usput smo uočili jedno, ajmo reći, balkansko uvjerenje koje spada, ajmo reći, pod ovo pitanje kojim tempom će dolaziti obilje, a to je da većina ljudi pretpostavlja, očito, da novac u velikim količinama može doći samo brzo i nepošteno,
ili čudesno. Znači, ili ću dobiti nasljedstvo od tetke iz Australije za koju nisam ni znao da postoji, to bi se moglo nazvati čudesno, ili ću ga sam zaraditi, ali to se samo može brzo i nepošteno. Ono, rezat ću sve prečice, ću iskoristiti, zamuljat ću, prevarit ću, prekršit ću zakon, ozlijedit ću nekoga, bit ću efikasan, jedna ću nagrabiti neke pare, jedna ću nestati. Zapravo ne. Zapravo, ako želite pomoć od kreacije, onda ne smijete nikom nauditi. Bilo bi jako dobro i ne prekršiti zakon. Iz praktično, energetski praktičnog razloga. Ako prekršite zakon, ili ako ga sustavno kršite, to će vas ubaciti u vibraciju tjeskobe. Pa šta ne? Ako vas ubaci vibraciju tjeskobe, manifestirat ćete sve više i više okolnosti koje će vam dati za pravo da budete u tjeskobi. Šta može uključivati da će vas uloviti? Pa i ne mora. Možda će se samo neke druge okolnosti tu naslagati koje će vas činiti tjeskobnim. I samo ćete dodavati nova negativna uvjerenja kroz koja ćete filtrirati svoje uzbuđenje. Da to samo se ne isplati. Znači, obilje će dolaziti svojim tempom, sinhronicitetno. Kad treba, koliko treba. Namlatiti pare i pobjeći, zato nećete dobiti podršku kreacije. To vas dugoročno neće dovesti do sreće. To izgleda efikasnije iz perspektive manasa, odnosno ega. Ali je zapravo zamka. Zapravo je zamka. I dopustite obilju da dolazi u potocima. U rijeci dolazi obilje i onda odlazi. Mudar čovjek prima, ali ne zadržava. Prima, ali ne zadržava. Pustite, dijelite svoje talente, darove, proizvode. Najbolje što možete, koliko god možete, i dopustite da vam tu dođe. Sad, naravno, to znači da ako, na primjer, vaša strast pečenje kolača i pečete kolače koji vas nešto koštaju i vremena i struje i sastojaka, to naravno ne znači da ćete sam napraviti 100 kolača i onda ih poklanjati po cesti. Ali samo znači da napraviš najviše što možeš da nekoga s time usrećiš. I onda će ti taj to platiti, htio ti to ili ne. Na ovaj ili na onaj način. Ponekad novcem, često novcem, tako je naše društvo i to je ok. To je ok kao što muškarci nanose suknje, tako da je i novac je ok kao izraz obilja, kao izraz zahvalnosti. On može biti kroz protuuslugu, može biti kroz razmjenu, može biti kroz prijateljstvo, kroz informaciju koju ćete dobiti od te osobe samo zato što ste si sad u dobre, inače ne bi. Samo dopustiš da obilje teče kroz tvoj život. I ako vidiš da ti ta ideja radi tjeskobu, ono, nisam baš siguran da će to raditi, znaš da su ljudi zli i to. Već smo otkrili jedno negativno uvjerenje. Ovdje su ljudi zli. Svaćate? Kako bih se osjećao kad se držim za to uvjerenje, kako bih se osjećao kad se ne držim za to uvjerenje, kako bih postupao sa tim uvjerenjem, to već znaš jer tako već postupaš, imaš tjeskobu, kako bi se ponašao, postupao bez tog uvjerenja, onda izabereš. Šta ti je draže? I zaključiš, pa nisu svi zli. I oni koji su zli, ja s njima jednostavno neću imati posla i to je to. I tu i tamo će me neko prevariti i to je okay. To je njegova sramota, nije moja. Ne mogu je utjecati na ponašanje drugih ljudi. Okay. I još evo, kako ću znati da je baš to moja strast? Da li te to veseli? Da li te to uzbuđuje? Da bi se rado s time bavio? Kako ti se sviđa ideja da je to što si sad smislio i pitaš se li to moja strast, da je to sve što radiš? Da je to nešto u što ulažiš većinu svog vremena? Ako su odgovori da, još se samo zapite, da li to doprinosi životu drugih? Da li to vidiš kao čast i povlasticu? Da li je to privilegija ili je to gnjavaža? Da li te to veseli ili te to prazni? Ili te to puni ili te to prazni? I to je tvoja strast. Naravno, manas će vam servirati stotinu razloga. I mi sad dolazimo do one
točke koje vjerojatno čekate od početka, ne prođe ni nekoliko sati. Dolazimo do točke gdje ćemo početi pričat o konkretnim negativnim uvjerenjima koje očito postoje u našem društvu. Većinu smo zaprimili direktno od vas kroz onu našu malu anketu inventure straha, gdje ste nam poslali 20 stvari koje mislite da bi se užasne mogle dogoditi ako svejedno krenete. Ako biste imali para, ako biste imali obilje, ako biste krenuli slijediti svoju strast. Ali opet, važniji je postupak od samog popisa. Najveća vrijednost popisa je u tome što unaprijed vam kažemo da osim ako to jasno ne naglasimo, sva uvjerenja koja ćemo iščitati i proanalizirati su negativna. I najveća vrijednost toga je što ako čujete neko i onda se probudi manas, kaže, pa dobro, ali čekaj malo, to je okej. Okay. Mislim, to uvjerenje me štiti, to uvjerenje me služi, to uvjerenje mi je korisno. E, onda vas tu pozivamo da malo stanete i da zajedno s nama proanalizirate to konkretno uvjerenje i vaše puno pravo je da ga zadržite. Da kažete, znaš šta? Vidim da je ovo ograničavajuće, vidim da je ovo negativno, ali ja mislim da to meni služi na pozitivan način i za sada ću ga još malo zadržati. To je vaše pravo. To je potpuno ok. Tako da, evo, pauza i onda krećemo sa lavinom negativnih ograničavajućih uvjerenja koji nas ne služe, koji nas sprječavaju u tome da i pronađemo svoju strast i slijedimo svoju strast i sprječavaju zapravo rijeku obilja da uđe u nas život. Obilja u svim svojim aspektima. To je i novac, ali i sinhroniciteti i komunikacija, informacija, znanje, snaga, inspiracija itd.